Tako dobro. Mali noćni razgovori, tople ljudske priče uz pregršt sočne glazbe. Tako dobro. Svakog ponedjeljka na Radio Nacionalu uz Ljudevita Grgurića Grgu. Tako dobro. Tako dobro. Dobar večer, drage naše i dragi naši. Večeras je moj gost, autor knjiga o egu i samoostvarenju, predavača, mnogi bi ga opisali kao motivatora, mentora, pa čak i duhovnog vodiča. Zoran Salopek. Zorane, dobro mi došli. Hvala na pozivu. Izvan ovih uloga vi navodno samo strastveno istražujete i dijelite istinu o životu, svemiru i nama ljudima. Točno. Tako će biti ova naredna 2 sata. Tako izgleda. Jeste li se radovali kada ste dolazili na Radio Nacional? Apsolutno. Uvijek. Radost je ono obilježje, one zrelosti o kojoj pričamo. No? Ali ako vas pitam, jeste li znali da vas tu čeka jedna stara duša, puna životne radosti i znatiželje? Apsolutno, samo doprinosi stvorenome, jel? Doprinosi ovom poruci koju širimo, doprinosi kvalitete emisije koju ljudi slušaju. Ima nešto što se, a o tome ćemo naravno razgovarati, provlači kroz vaše 2 knjige, Neboder života i Ego, ljubav, istina, a to je light motiv ili vaš životni moto. Nije važno što radimo, nego zašto to radimo. Točno, to bi bio možda mrvicu manje moj motiv, to je više u principu životno pravilo po kojem svi mi sazrijevamo, jel? To što sam napisao zapravo je jedan zakon koji sam otkrio, a koji zapravo definira na kojem katu se nalazimo vlastitog nebodera života, odnosno vlastite zrelosti, jel? A to je da možemo reći što god hoćemo i to zaista nije važno, važno je puno više zašto to radimo. Naš motiv je u principu ono što će otkriti razinu zrelosti na kojoj se nalazimo. Vjerujem, složit ćemo se, svatko bi se trebao upitati koja je svrha i smisao njegovog života. Pa mislim, trebao. Ja bih rekao, trebao se nalazi negdje na fakultetu životnom, jel? Puno iskustva mi moramo sakupiti da bi uopće počeli se raspitivati o sebi. Puno je iskustva potrebno proći, puno patnje je potrebno proći da bi malo okrenuo ovoga svjetla reflektora na sebe i pitao sam ko sam ja, zašto sam ovdje, zbog čega. To su pitanja koje ljudi smatraju teškima i zato ih izbjegavaju, zato svi kaže ja volim lagane teme, hoću se samo opustiti, nemoj me gnjaviti. Ali to je nešto što ne možemo izbjeći. Ako izbjegavamo, onda se dešava ona patnja. Emocionalna i fizička patnja je stvorena, darovana nam je tako da bi nas probudila. Jer da nema patnje, da nema ljutnje, bijesa, tuge, pa ko bi ikad počeo razmišljati o sebi? Ko bi ikad počeo propitivati vlastitu sebičnost, odgađanje, sumnju? Ko bi se ikad bavio tim temama? Da nam je jednostavno dobro bez ikakvog propitkivanja. Svi bi išli lakšim putem. Ali svjesno ili nesvjesno čovjek u pravilu traga za smislom života. Ima jedna rečenica koju sam zapisao iz knjige Ego, ljubav, istina, a to je: čovjek koji zasadi drvo, znajući da neće uživati u njegovoj sjeni, počeo je razumijevati smisao života. Točno. To je malo šira priča. Smisao života, ja sam elaborirao, tražio sam osobno što je smisao života i našao sam ga zapravo toliko jednostavno da stane u jednu rečenicu, odnosno riječ, a to je da skupljamo iskustva. Mi smo ovdje došli, cijeli ovaj život postoji samo kao forma organske simulacije, samo škole u kojoj dolazi naša duša i dolazi tu šta raditi, sakupljati iskustva. Puno je važnije, to su puno njih rekla, ono što nisu rekli šta je točno iskustvo. Iskustvo je kad nam nešto postane nevažno. Kad nam postane nevažno se dokazivati, kad nam postane nevažno tražiti tuđe odobrenja, to su onda iskustva. Ako dobro razumijem, dakle kad doživite iskustvo, onda više to iskustvo nije važno. Pa točno, vi kad gledate što god da ste radili u životu, se sjećate kad ste prvi dan došli na radio, kad ste postali voditelj, pa vi ste vjerojatno bili uzbuđeni, to je bilo čudo, jel? Znači morao si se pripremati, danas idete to lijevom rukom. Nevažno je, jednostavno ste toliko već u toj ulozi, još uvijek vam može izazivati sreću i veselja, ali više ne izaziva nervozu, nije nepoznato, jel? Ali sreću i zadovoljstvo sigurno. Točno. Jer ja u ovom malom studiju, evo konkretno, toliko lijepih stvari naučim slušajući, ugošćavajući pametne ljude, evo recimo poput vas. Hvala. I
što reći nego da sam sretan. I tu su mladi ljudi koji su zajedno sa mnom u ovom poslu. Ja to nerijetko puta govorim o tome da je ovo na neki način oaza moje sreće i zadovoljstva. Stvaranje, jel? Malo. Stvaranje. Upravo. To je, vi stvarate radio emisije, podcaste. Omogućavate ljudima da dopru do nekakvog širog znanja i u tom procesu i sami nešto naučite, jel tako? Apsolutno. I dijelite, dobro je za sve. Dobro je za mene, dobro je za vas, dobro je za slušatelje, dobro je za ljude koji procesuiraju ovu emisiju. To je čisto stvaranje. Šta mi stvaramo je kompletno nevažno. Jer mi stvaramo knjige, emisije, podcaste, tvrtke, obitelj. Naša duša je ovdje došla po iskustvo, a nema većeg iskustva od stvaranja. Šta stvaramo? Kao što sam rekao, kompletno irelevantno. Važna je naša posvećenost stvaranju samome. To je jedno od vrijednih iskustava. Nerijetko puta ste tijekom ovih par minuta uvodnog dijela našeg razgovora, susreta, spominjali dušu. Duša je naše pravo ja. Točno. U načelu duša je vozač, a tijelo je auto. Ja nikad nisam tokom života uopće razgovarao o duši, nikad nisam razgovarao o Bogu, jer je to, nisam imao prilike, okolnosti, okolinu razgovarati o tim dubokim temama, manje više sam to držao u sebi i sam proučavao. I jedan dan sam počeo tražiti odgovore. Da li postoji duša, da li ne postoji, da li postoji Bog. I ovaj život radi na jedan jako jednostavan način. Ako te stvarno iskreno, baš iskreno nešto zanima i nemaš očekivanja od odgovora samog, odgovor ćeš sigurno dobiti. I jedan dan sam dobio sve odgovore i istina je da duša postoji. Mene je to biološka činjenica. Nedokaziva, ali dalje činjenica. Za vas. Točno. Kao i činjenica da je duša dokaz da mi nismo tjelesna, nego duhovna bića koja imaju tjelesno iskustvo. To ste čuli puno puta i to je opet istina. I to je isto istina. Naša duša ne može umrijeti. Navodno je to istina. Dakle, svatko ima dušu i svaka duša ide iz života u život. Točno, proces reinkarnacije. Dobro, dakle, budući da naša duša ne može umrijeti, onda ona teza da imam samo jedan život, to ne drži vodu. Navodno ne stoji. Mene osobno, kad sam istraživao tu temu, kao što sam rekao, možete ju istraživati samo u sebi. Svi odgovori se nalaze u nama. Znači, te odgovore ne možete dobiti nego istražujući sebe. Život radi po još jednom zakonu koji se zove zakon paradoksalnosti, a kaže ako hoćeš upoznat Boga, moraš upoznat sebe prvo. Ako hoćeš ići u visine, moraš ići u svoju dubinu. Istraži sve svoje strahove, odbaci sva svoja uvjerenja, sumnju u sebe, odbaci sva vezivanja i dobit ćeš sve odgovore. Svi odgovori su u nama. Ja sve što sam pisao u knjizi, pročitali ste knjigu, ja nisam nigde pročitao, ja sam to našao u sebi. Ja sam namjenski se micao od čitanog znanja da se ne kontaminiram. Mene je zašto? Jer sam bio potpuno otvoren za istinu. Da li ima Boga ili nema, meni je kompletno svejedno. Ima ga, super, on je stvorio svemir, meni je stvarno drago. Mene je ta činjenica nevažna. Da li postoji duša? Postoji. Da li postoji reinkarnacija? Postoji. Mene je sve od toga bilo nevažno. Kad vam je nevažno koji je odgovor, odgovor ćete uvijek dobiti. Zašto? Prosječan čovjek, i ja sam bio među njima u tom pogledu duhovnom, ili vjeruje u nešto ili ne vjeruje. Ili tako? Znači, mi ako vjerujemo u Boga ili ne vjerujemo u Boga, smo u generalno potpuno istoj ulozi. To je kod da razgovaramo nas dvoje kako je u Rovinju, a niko od nas nije bio u Rovinju. Jel' tako? Mi idemo i razgovaramo o Rovinju, ja kažem da je tam super, vi kažete nije. A ni jedan ni drugi nije bio. I sad svako vjeruje u svoje. Ko je u pravu? Onaj koji krene prema Rovinju, ode u Rovinj, potrudi se dići guzicu i otići do Rovinja i saznat kako je stvarno tamo. On jedini zna kako je tamo. Drugim rečima, ako hoćeš spoznat Boga, spoznaj sebe. I onda ćeš dobiti odgovor, koji god da je, ali saznat ćeš istinu. To je mene jedino interesiralo, samo da saznam istinu, koji god da je. Kompletno sam ambivalentan prema istini. Ali u knjizi nerijetko puta pišete upravo o tome kako je Bog napravio, na tragu ovoga što ste tada rekli, igricu života, u koju je ubacio naše duše. Točno. Dakle, cijeli je svemir napravljen za svaku dušu. Točno. Život je igrica koja ima softver. Točno. Znači, kad hoćete shvatiti na taj način kako funkcionira život, samo pogledajte kako funkcionira stvaran život. A stvaran život radi na način da smo mi napravili školu za svoju djecu, je li tako? Nas dvoje smo radili, od naših poreza je plaćena zgrada, škola, zaposlili smo nastavnike, stavili smo djecu unutra i koji je zadatak te djece? Da uče. Šta? Matematiku, hrvatski, da sazrevaju, je li tako?
fiziku, kemiju i što kad položiš svoje ispite ideš u sljedeći razred. Jel tako? Ne očekuješ od djeteta da ti se moli. Jel tako? Od djeteta šta očekuješ? Da položi svoje ispite. Po potpuno istom principu radi život. Znači to je copy-paste. Ako je život igrica, znači li to da bi vođeni tom činjenicom trebali uvijek biti radosni? Radost je posljedica. Jedan od većih zakona u ovome svemiru. I u tom procesu. I u tom procesu je zakon uzroka i posljedica. Već ste pričali u svojih par serija o tome. Jedan dio zakona uzroka i posljedica je zakon privlačenja, koji se jako često pokušava manipulirati, što kao sa svakim zakonom nije baš moguće, ali to možemo staviti kao zasebnu temu. Da se vrati na zakon uzroka i posljedice, radost je posljedica. Sve ovo što mi sad jesmo je posljedica. Naša osobnost je posljedica. Naše misli, emocije su posljedica. Pitanje je onda šta je uzrok? Uzrok je razina naše zrelosti, u kojem smo razredu. Pokušajmo se sjetiti sebe kad smo bili u osnovnoj školi. Imali smo jedne misle, jel tako? Kad si došao u srednju školu, si imao kompletno druge misli. Jel si ti ih namjenski mijenjao? Ne, ti si polagao razrede i kak si sazrijevo išao iz razreda u razred, su ti se posljedično mijenjale misli. Imao si posljedično drugčije emocije, druge stvari su te interesirale. Sazrijevanjem ti se mijenjaš. Tvoja osobnost se mijenja. Ja sam shvatio da ja namjenski mogu mijenjati svoju osobnost. Da li i dušu možete mijenjati? Dušu ne možete mijenjati. Duša je vozač, ona nije tu da bude mijenjana, ona je tu da bude slušana. Postoji arhetipovi duša, ako idemo već ovako duboko, meni je jako drago, ne idem često, pa mi je drago da idemo u ovom smjeru. I svaka duša je ovdje došla da nešto obavi. Osim kad govorimo o smislu života je sakupljanje iskustva, a svrha života je individualna kategorija po kojoj iskustvo sam ja došao. Ne mi, nego ja. I svako od nas ima svoju svrhu, odnosno iskustvo po koje je došao. Neko je došao naučiti prihvaćanje, neko je došao naučiti puštanje, neko je došao naučiti odgovornost. Svako je došao po svoje iskustvo. Neko je došao iskusiti slavu, neko je došao iskusiti patnju, siromaštvo. Svako je došao po svoje iskustvo i nema dobrog i lošega, jer i dijete mora past da bi naučilo hodati. Moja žena je namjenski pustala naše dijete da padne, nije ju hvatala, iako je mogla uhvatiti, jer zna da je nužno da padne da bi naučila hodati. Tako kad se pitamo čemu patnja u svijetu, da bi naučili voliti. Jer ti ne možeš naučiti voliti dok ne naučiš patiti. Da, na tragu ovoga sad ste me asocirali na jednu sekvencu koja je bila vrlo dojmljiva. Baš me na neki način potresla iz filma Ray. Dakle, film o Rayu Charlesu, gdje upravo svjedočimo situaciju u kojoj Ray ide prema pečnici i majka vidi da on ide prema nečem što će biti bolno na neki način, ali ga pušta. Pušta ga naprosto zato jer on mora doživjeti ovo što ste vi rekli, to iskustvo, kako bi u nekim vremenima kad neće biti mame koja će nad njim biti kao mama kočka, da će on to naučiti. Dakle, točno. To vam je odnos Boga prema nama. To je odnos roditelja zrelog prema svom djetetu. Ali oprostite, tko je taj gore onda? Naime, pred kraj knjige Ego, ljubav, istina, odjednom mi se ukaže pojam uprave. I sad vi kažete na vrhu hijerarhije ovoga svijeta je uprava. Da, uprava je samo moje metafora. Metafora, samo drugo ime za Boga. To može biti univerzum, Bog. Točno, apsolutno. Okay. Zašto? Jer se oko imena samoga su se vodili ratovi. I stavio sam neutralno ime. Time pokazujem da mi je nevažno time da postoji Bog. Da li postoji? Apsolutno. I jasno mi je zašto tu i zbog čega. I sama ta činjenica mi je potpuno nevažna. Jer znam da mi treba biti nevažna. Znaš, i postoji neki svevišnji, kako ćemo ga zvati? Kad govorimo o svevišnjem, mi to govorimo kao da komentirate zrak. To vam je jedna beskonačna svjesnost. To kao da komentirate zrak. I sad daje zraku ime. Evo, sretno. Znači nije to bradonja. Uvijek ljudi kad zamišljaju Boga, bradonja po kojem ti klečiš i moliš se. Kad se želiš pitati da li se trebaš klečiti i moliti Bogu, pitaj se da li želiš da tvoje dijete kleči tebi. Dobit ćeš najbolji odgovor. Nije slučajno. Tehnika, to se zove tehnika roditeljstva. Ako hoćeš spoznat šta je ljubav, samo se pitaj što bi rekao svom djetetu. Da li ga imaš ili nemaš? Kompletno irelevantno. Zašto? Jer to roditeljstvo nam je dalo da bi automatizmom spoznali ljubav.
Kad god misliš joj ja odgađam, ja ću udovoljavati drugome, pitaj se da li bi rekao svom djetetu da udovoljava. Normalno da ne bi. Kad se kažeš orijentirao si cijeli život prema sebi, da li bi rekao svom djetetu da orijentira cijeli život prema sebi? Pa normalno da ne bi. Zašto onda ti to radiš sebi? Vjerojatno ste nerijetko puta u životu percipirali nekoga za kojeg ste trebali procijeniti je li ozbiljan ili neozbiljan, ili su neki vas percipirali kao ozbiljnog i neozbiljnog. Taj ozbiljan i neozbiljan kao na neki način naša osobina je vrlo kompleksna, da ne kažem individualna. Recimo ja znam u vremenu kad sam radio u banci i pokušao sam taj, možda misliti koji je to posao, na blagajni, brojim te novčiće i tak dalje. Ali ja sam pokušao na neki način osvježiti to vrijeme u koje sam provodio u to. Unijeti malo radosti. Unijeti malo radosti, pa sam donio svoju glazbu, pa je to već bilo ono čuđenje, šok, je ovdje, pa ne ovdje nešto svira u toj banci, šta je tebi, jesi ti normalan? Pa onda crtam neke karikature onih koji dolaze ili mojih kolega, pa on je neozbiljan. I to neozbiljan je išlo do jednog dana kada sam svojoj šefici rekao, oprostite, možemo li malo prorazgovarati? Dakle, ja sam neozbiljan. Jeste li kad bili sa mnom na sudu? Jesam ja ikada prevario ili iznevjerio posao koji radim? A imamo tamo onog ozbiljnog kolegu s kojim ste već bili na sudu. Krivo je bilo od vas uopće da ste se išli opravdavati. Zrelost razumije da može biti krivo interpretirana. Ja znam da je vaša radost da može biti interpretirana kao neozbiljnost. Ja znam da vaša dobrota može biti interpretirana kao slabost. Ja znam da vaše samopouzdanje može biti interpretirano kao arogancija i oholost. Tak je igrica napravljena. Jedno od mnogih pravila. Da li će vas neko uspjeti razumjeti, mora biti zreliji od vas da bi vas uspio vidjeti. Meni su isto cijeli život govorili da sam neozbiljan. I kad sam diplomirao, i kad sam postdiplomski završio, i kad sam prvi milion zaradio, i kad sam firmu otvorio, obitelj napravio, ja sam uvijek bio neozbiljan. Dobro sam proučio tu temu kao mnoge druge koje su napisane u ovoj knjizi, dok nisam došao do spoznaje, do zaključka, odnosno do istine. Apsolutna istina, a to je da ja mogu biti interpretiran na mnogo načina, a interpretacija ovisi o onom ko mene promatra, a ne o meni samome. Sjajno. Završit ćemo ovaj prvi dio razgovora još jednim, vjerujem, zanimljivim promišljenjem, a to je činjenica da naš put ima uvijek svoju cijenu. Dakle, prepreke su izazov po vama, i to lijepo piše u knjizi, a ne problem. Naime, kada se javi problem, prva misao mora biti postoji rješenje. Točno. Sve se događa, dakle, za naše najbolje dobro. Događa se kao lekcija. Dok tebi potres ruši hostel, dok si ti u nasiljem izazvanoj obitelji, dok si ti u siromaštvu, teško ti je razumjeti iznutra, dok si emocionalan, da je to za tebe najbolje. Ti ćeš to tek shvatiti sa emocionalnim odmakom. Ja sam to tek shvatio kad sam se udaljio 10 godina od siromaštva u kojem sam živio. Onda sam ja tek mogao shvatiti da je to za moje dobro. Ali dok sam ja bio unutra, jako teško. I to je licemjerno iskreno ljudima govoriti. Jer to su floskule koje mogu samo čak i naljutiti ljude. Vidio sam u praksi. Kad nekome ko je stvarno sad iskreno u problemu i počneš mu govoriti da je to za njegovo dobro, možeš zamisliti kako ćeš dobiti reakciju. Ja koji sam prošao, kao i svi, i ružne periode života, morao sam ih proći da bi konsekventno mogao shvatiti da je to bilo za moje dobro. Ali dok si ti u problemu, tebi je jako teško za shvatiti to. Kad prođeš 100. problem, onda više na njega emocionalno ne reagiraš. Kad 100. put upadneš u problem, kad se navikneš, kad stekneš to iskustvo, više ne moraš emocionalno reagirati. Kad mi je potres rušio hostelu, nisam reagirao. Digli smo kredit i obnovili ga. Prva zgrada obnovljena u Zagrebu. Jer sam već bio navikao kako se rješavaju problemi. Zato govorimo da je smisao života iskustva. Ti moraš imati puno iskustva, puno neprilika proći da se znaš nositi sa njima. Da ojačaš. Da stekneš vještinu nereagiranja i rješavanja problema. Evo, sad ćemo stvarno završiti, ali na način koji sam možda već ja nekoliko puta u razgovoru sa svojim gostima apostrofirao, a to je taj susret s jednim velikim čovjekom, Neilom Donaldom Walshom, koji je napisao Razgovore s Bogom, i imao sam prigodu, biti mu domaćin u Zagrebu i na njegovoj radionici koju je imao u Lisinskom, koja počinje pitanjem prisutnima.
neka svatko od vas koji se ovdje nalaze digne ruku kada je u jednom trenutku svoga života pomislio da je to nešto najgore što mu se dogodilo u životu, da bi nakon određenog protoka vremena shvatio da je to bilo nešto najgore. Svi su digli ruke? I gotovo svi digli ruke. Apsolutno. Zato se govori o tom emocionalnom odmaku. Zato govorimo o emocionalnoj zrelosti. Zato je to ono što se piše u knjizi. Jer emocionalnom zrelošću dolaziš u trenutak. Više si ne dopuštaš da čekaš, jer imaš dovoljno iskustva da shvatiš, aha, sad se to dešava. Čekaj sad. Odmakni se, primakni, shvatit ćeš da nim nije pola toliko problema. A jak je, lakše ćeš ga riješiti hladne glave. Ovo nije prodavanje demagogije, da se razumemo. Apsolutno ne. Tak. Ja sam prvi protiv demagogije, ali dolazim iz praktičnog života. Ja nisam ovom čitao, ja sam više knjiga napisao nek pročitao. I stalno me ljudi za to optužuju, ja je konstantno ponavljam. Zato jer naše znanje dolazi iz iskustva, ne iz pročitanog. Ono što volim, to je da svaki moj gost napravi svoj odabir glazbe. I tako ja na neki način dobivam i taj glazbeni senzibilitet moga gosta. Prva pjesma koju ćemo sada poslušati, zahvaljujući vama, je My Way, Frank Sinatra. Apsolutno. To je jedna pjesma koja je mene vukla dobar dio mog života kad sam ja bio u problema, kad sam ja bio unutra, u najgorem dijelu svog života. I shvatio sam da je jedini izlaz van da pokušam slušati sebe. Bila je jako bolna lekcija i ova pjesma mi je pomagala na tom putu. Pa dakle, poslušajmo po vašem izboru, gospodine Salopek, pjesmu koja je inspirirala mnoge ljude da prepoznaju vlastitu snagu. Točno. I odlučnost, bez obzira na sve poteškoće. Točno to. Uživaj. To želimo svima. Tako dobro. S nama je Zoran Salopek. Znate koja mi je bila asocijacija na jednu od vaših rečenica u vašoj knjizi, slušajući My Way? Koja? Ego je rekao ljubavi, kada mi sve uzmeš, ostavi mi sumnju. Bravo, savršeno. Ova pjesma je točno o tome. O sumnji. Svako od nas ima sumnju u sebe. Evo, naježim se čim mi kažete ovo. Šta ja volim moj posao, stalno se ježim. Ono. Znate da je ježenje znak istine? Da, kažu da su to križići prema Bogu. Tak. Uglavnom stalno ježim. Anyway, hoću reći, svi mi imamo sumnju u sebe. I stalno tražimo vanjsku validaciju, tražimo potvrdu brata, sestre, prijatelja, šefa, žene, muža. I to je jedno ozbiljno iskustvo i ozbiljna vještina za naučiti, a zove se samo prihvaćanje. I upravo o tome govori ova pjesma. I pogrešio sam, i plakao sam, i zeznuo sam, ali napravio sam po svoje. Jer me bolje pogrešiti po svojem, nego biti u pravu po tuđem. To ne znači da nećeš slušat, dapače. To ne znači da nećeš priznat vlastite greške, dapače. To samo znači da se priznaješ i prihvaćaš sebe točno takav kakav jesi. Sa svim manama i sa svim vrlinama, i da si spreman sve staviti na stol. Da si spreman razgovarati o sebi kompletno objektivno i sve svoje mane pokušati pretvoriti u vrline, sve svoje vrline staviti na raspolaganje drugima da im možeš služiti. Samo prihvaćanje je, ispričavam se, ozbiljna vještina koja je za fakultet. Nazovemo, ako bi bio škola ova naša konvencionalno kroz osnovnu, srednju i školu i fakultet, ova vještina bi došla na fakultet. Zašto? Jer da smo najbolji na svijetu, da si predsjednik uprave svemirske kompanije, da imaš najviše novaca na svijetu, najljepši si na svijetu, ništa ti neće pomoći, nikad nećeš dobiti dovoljno potvrda da znaš da si u pravu, da si ti taj. Da si ti taj ili ta koja zaslužuje sve. Da si ti ta koja zaslužuje ljubav. A jeste li se ikada upitali što mi je bolje? Da li mi je bolje biti u pravu ili u miru? Točno to, to je ispit koji se zove ne znam. Svi mi imamo potrebu biti u pravu, svi mi imamo potrebu ispuniti vlastite očekivanja, svi imamo jako puno potreba i sam sam ih imao. I zato kažem, 1.000.000 puta sam pogriješio. Ovim putem i o ovome može pričati samo onaj koji je pogriješio 1.000.000 puta. Koji je fulao sve moguće puteve da može o njima pričati. A jedan od njih je biti u pravu. Što sam volio biti u pravu. To se zove toldovanje. Samo da mi je bilo toldovat. Molim, eksplodirao bi od sreće. Dok nisam shvatio koliko me umanjuje. Dok nisam naučio vještinu tišine.
kad smo pričali o knjizi, kad smo rekli da sam ju pisao 5 godina. S ovim nadopunom 5,5, skoro 6. I tu je bilo jako puno tišine. I u toj tišini naučiš toliko toga o sebi. I odjedanput, kao što sam rekao, puno stvari ti postane nevažno. Jedna od njih je biti u pravu. Apsolutno ti je svejedno. Sam sebi postaneš nevažan. I upravo u spoznaj vlastite nevažnosti se krije spoznaje vlastite beskonačnosti. Gdje se nalazi svi odgovori koje sam napisao u knjizi? Upravo u spoznaj vlastiti nevažnosti. Jer to onda počne biti upet za sve, za tuđe mišljenje, za svoje mišljenje. Jednostavno jako puno stvari se riješi se puno vezanosti, puno potreba i tu dolazi sloboda. A jedino slobodan može razumjeti šta je ljubav. Jedino slobodan razumije jasnoću. Ima jasnoću vidjeti stvari kakve jesu. Stvarnost. Izaći iz Matrixa. Vi ste izašli iz siromaštva. Dakle, živjeli ste u običnoj radničkoj obitelji u središtu Zagreba, uostalom o tome i pišete u svojoj knjizi Neboder života. Prošli ste dugi put na kojem je ono najvrijednije bilo učenje, razvijanje samosvjesnosti i osobni rast. Bilo je to vrijeme u kojem ste intenzivno razmišljali o sebi. Može li se naš unutarnji svijet na neki način mapirati? Pa ja ne da mislim da može, nek sam to i napravio. Jel? Kao svaka dobra igrica i ova igrica je kodirana. Postoje jasna pravila koje navode i naš unutarnji svijet i koje navode ovaj život. To što ih mi ne vidimo ne znači da ne postojimo. Znači da si ti lik u igrici, ni ti ne bi znao da je kodirana ta igrica, je li tako? Ali to ne znači da se ne može hakirati igrica, da se ne može spoznati. Iskreno, moja spoznaja nikom ne pomaže. Ja mogu spoznati i prenijeti svima znanje, ali svako mora svojim iskustvom doći do svoje spoznaje. Ja jedino što pomažem ljudima da ih usmjerim na put prema vrhu. Ali ja ne mogu hodati. Kako vi ne možete umjesto mene hodati i rješavati moje stvari i moje spoznaje, tako ja ne mogu umjesto vas. Ali ono što možemo zajedno podijeliti je iskustvo. I reći, prijatelj, kako si ti to napravio? Kako si ti naučio samo prihvaćanje? Kako si ti naučio oprost? Kako si ti naučio disciplinu? To već pomaže. Jer to je jedna zajednička energija onda. Onda mi razgovaramo o pravilnim stvarima, o ljubavi, povezujemo se na stvarno dubinskom nivou. Kako si ti otvorio firmu? Kako si ti riješio podcast? Kako si ti narasao? Kako si došao do prvih pretplatnika, do prvih sponzora? I onda dijelimo iskustva. Tu već možemo puno napraviti. Ne možemo hodati jedan umjesto drugoga, ali si možemo zajedno popesti na vrh. Zoran Salopek ne voli baš onu sentencu ja mislim. Mm-hmm. Imao sam profesora sjajnog koji bi rekao, ali ja ga moram citirati, on bi rekao, Grga, misliti je drek znati. Pa točno to, jel? Kao i svaki mladi čovjek, i ja sam jako puno mislio. I bio sam za ovo i bio sam protiv ovog i mislio sam da ovo nije u redu i znao sam da ovo, dok jedan dan nakon puno patnje opet nisam shvatio da ja ne znam apsolutno ništa. I kada sam osvijestio tu jednu veliku stvar, nesvjesno, nisam bio toliko bistar, to mi se jednostavno spontano desilo, jer navodilo me. To je sad već pitanje slobodne volje, ali bolje za to sad pustim ove sekunde. Odnijelo me jednostavno u tom smjeru i iskreno, emocionalno sam prihvatio da ne znam jako puno stvari. Zato sam uspio promijeniti jako puno karijera u životu, zato sam uspio napisati knjige, jer kad sam počeo pisati, kad sam bilo što počeo raditi, sam uvijek počinjao sa premisom da ne znam. U taj način se stavljamo u onu poziciju djeteta, dječje znatiželje. Ne kažem ne znam zato jer želim da potvrdim svoje mišljenje, nego ne znam jer iskreno želim učiti. Baš iskrena dječja znatiželja. Kad sam išao pisati knjigu, ja sam se opet išao igrati. Idem naučiti pisati sad. Bilo mi jako bolno, jer nije uvijek igra baš tak zabavna. Isto kao kad sam otvarao firmu, kad sam osnovao obitelj. Ajde, idem učiti. Idem i pogriješiti. Neminovan proces u učenju, jel tako? A to počinje od ne znam. Jel znate zašto? Mene jako puno ljudi postavlja jako puno pitanja. I mogu vam reći, od većine pitanja ljudi samo traže potvrdu svog mišljenja. Ne traže učenje. Zato ja kažem, nije važno šta radiš, važno je zašto radiš. Mene kad neko pita, ja već u formulaciji pitanja i u energiji znam zašto me neko pita. Znam samo je li iz ispravnog ili iz krivog.
I mogu reći iskreno, jako rijetko čujem iskrenu znatiželju. Kad neko pita da je stvarno otvoren za učenje, to ne znači da blentavo upija sve što mu ti kažeš, nego to samo znači da je otvoren za učit i modificirati ono što već postojeće zna. A samim tim i da je spreman nešto odbaciti od prije. Jer ti ne možeš naučiti ništa novo dok ne odbaciš staro. Ali slušajući vas, imam utisak da mi želite na neki način reći da u svakom od nas na neki način postoji strah od promjena. Je li vama bio, recimo, najveći kompliment kad bi vam netko rekao, ali Zorane, ti si se tako promijenio? Apsolutno. Znači, ovdje ste otkrili opet sami smisao života. Zašto? Jer za svako novo iskustvo će biti potrebno promjena. Čuli ste da smo u svijetu dualnosti, to su svi čuli, mjesec, sunce, plima, oseka, dan, noć, muško, žensko. U svijetu dualnosti, znate šta je cilj? Balans. Srednji put. U sredini je najbolje. U sredini je najbolje. Tako dobro. Mi sa jedne strane imamo našu dušu koja je došla ovdje po nova iskustva i to je onaj dio koji nas tjera da učimo, da istražujemo dubine, da istražujemo visine, da istražujemo stvaranje, da istražujemo dijeljenje, je li tako? Imamo jednostavno potrebu za nove iskustva, imamo potrebu za kupiti novi auto, za otvoriti firmu, za dijete, obitelj, što god, imamo potrebu nešto novo, je li tako? A u svijetu dualnosti šta stoji sa toga? Strah od nepoznatog, strah od promjene. Jer za svako novo iskustvo treba izlaganje, treba promjena. A šta je ego? Ego je status quo, strah. A ljubav je snaga. Za šta? Pa ono za šta ti duša želi. Za ispuniti svaku svoju potrebu. Naravno ne na štetu drugih. Spoznaje svake vještine se krije opet u balansu. Sad ćemo doći do pjesme koju sam sebi uzeo slobodu odabrati je za vas. Na tragu svega ovoga što smo sada razgovarali. A to je pjesma Parnog Valjka pod nazivom Ljubavna. Naime, pjesma poziva na podizanje glave i suočavanje s izazovima života bez obzira na poteškoće. Iako naslov sugerira ljubavnu tematiku, pjesma više govori o ljubavi kao univerzalnom osjećaju koji pruža i nadu, a i motivaciju. Dakle, tekst izražava potragu za smislom i mjestom u svijetu uz naglasak naravno na osobnu slobodu i unutarnju snagu. Radi se o koncertu Bez struje Parnog Valjka koji je održan davne 95. godine u Zagrebačkom kazalištu mladih i postao je jedan od najpoznatijih live nastupa benda. Zasigurno ćete se naježiti kad čujete onu sentencu u toj pjesmi da bi mogao hodati moraš znati puzati. Zvuči kao moja pjesma. Puštaj. Vaša pjesma Pušćaj. Tako dobro. Zorane, ova knjiga može itekako pomoći u osvještavanju ili razvijanju emocionalne inteligencije. Razvijanje emocionalne inteligencije, vjerujem, složit ćemo se, lijep izazov. To je ozbiljna vještina, kao toliko mnogih koje moramo savladati. O čemu se radi? Mi imamo 2 termina koje je nužno za razumjeti. Svako od nas ima svoju nekakvu zrelost i svako od nas ima nekakvu svoju sposobnost za učiti nove vještine, za mijenjati se, za učiti nove emocionalne vještine. Zašto? Jer najteže se mijenjati. Šta? Pa sebe. Ljudi kažu da je lakše promijeniti cijeli svijet nek sebe, ali tako? Upravo ta sposobnost da sebe promijenimo je naša emocionalna inteligencija. I svako dolazi sa svojom zrelosti, svako dolazi na svom katu i svako dolazi sa svojom sposobnosti da napreduje po katovima. Neko dođe s malim izazovem, malim egom, neko dođe s velikim izazovom, neko ga brzo slomi, neko ga nikada ne slomi. Nema pravila, svako ima svoj put i zato nema osuđivanja, nema moraliziranja. Svako ima svoj put i brzinu s kojom on savladava svoj put, svoju emocionalnu inteligenciju. Ali možete li mi ukratko pojasniti premisu po kojoj emocionalno sazrijeti možemo tako da slijedimo istinu? Točno. Ajmo reći nekakav praktičan primjer. Ima osoba strah od samoće. Zbog tog straha jako često imaš očekivanja od partnera, jako često se svađa, želiš da bude kraj tebe ili zapravo ti želiš pobjeći. Jel? Pasivni ego, kako ga zovem, će u strahu da ne izgubi partnera, će reći ja ne smijem van. Papučar. Evo. Neću, udovoljavat će, napravit će sve da ne bi izgubio partnera. Jel tako? Zašto? Jer ga je strah biti sam. Agresivni ego šta će napraviti? Ti ne smiješ van.
Jer je strah da opet ne izgubi partnera, da ne ode sa nekim drugim. Je li tako? Upravo taj strah nas definira kao osobu i mi kažemo da smo mi takvi. I upravo taj strah nas čini nezrelima. I ljudi to na nama energetski očituju. I zato po nekoga znamo da jednostavno, iako nije rekao ni riječ, razumijemo na kojem katu se nesvjesno nalazi i odbija nas. A naša sposobnost da se suočimo sa svojim strahom od samoće je upravo naša sposobnost da napredujemo. Ovaj primjer koji sam dao je zapravo iz mog osobnog iskustva, kad je mene djevojka ostavila sa 19 godina i rekla mi: Zoran, krasna si osoba, ali ja te više ne mogu slušati. Ja sam bio jako iskompleksiran, isfrustriran temeljem svoje obiteljske situacije. Normalno što sam to napravio, projecirao, odnosno prenašao na drugu osobu. Koju? Pa najbližu. Neću napredovačicu u dućanu, normalno da ću to na svoju tadašnju curu. I pola godine, godinu i pol, i nakon 2 godine normalno djevojka više nije mogla podnijeti. I bila je potpuno u pravu. Bio sam pretežak, opterećen svojim frustracijama, svojim strahovima, svojim neriješenim izazovima, svojom prošlošću i neizgrađenom budućnošću. I kada me ostavila, ja sam se emocionalno raspao kao svaka osoba kad je povređena, ali tako? I meni je prva misao što mi je nagonski došla: idem naći drugu curu. Zašto? Drugi oslonac, drugi fiks. I evo ta možda zrelost duše je možda tu došla do izražaja i javila mi se nekakva čudna misao: ne, to je zato jer ne mogu biti sam, idem istražiti tu samoću. Koliko je to bolilo Grga. Onak prijateljski rečeno. Ubilo me, a znao sam da je jedini put. I onda sam ko Forrest Gump sam počeo hodati po Zagrebu, 2 godine sam bauljao okolo, nisam ni znao. Snijeg, kiša, vjetar, ja okolo bauljam, ne znam ni sam šta radim. Istražujem samoću. Ali nakon nekog vremena sam primijetio da mi samoća više nije strana, da mi ne zaziva neugodu, da mi je okej biti sam. Oho! I od tad mi je društvo bila ugoda, ali nije mi bila potreba. I nekako sam iz zrele osoba automatski mogao privući. Tako da sam ja evo osobno samoću, kao jedno iskustvo, kao samo jedan strah, osobno sam istraživao 2 godine. 2 godine samoće, da bi uopće pojmio da mi više ne izaziva nelagodu. Kao i svaka promjena koja mi je dolazila, koju sam se namjenski izglagao, i onda sam shvatio da je promjena ok. Stekneš povjerenje, vjeru u sam sebe. Znači to više nije mantranje. Ja govorim da emocionalna zrelost, emocionalna inteligencija su vrlo konkretni potezi. To nije mantranje. A tebi pozitivne misli, pozitivne emocije, stanje, osobnost dolazi kao posljedica tvojih dijela. Ovako. U ovom slučaju izlaganje samoći i promjene. Jasno. Vjerujem da sam dobro percipirao. Dakle, na neki način vaš učitelj životni je bio ego. Moj učitelj životni je bio život. Život, ali ego je kreirao vaše misli. Misli su po meni stvarali vaše emocije. Točno, sve ste u pravu. A emocije vaša djela. Top. Sad dosta samo pitanje šta je ego. I čime je to rezultiralo? Da li patnjom ili zadovoljstvom? Bravo. Znači, pitanje je samo, jel ste vi čuli, ovaj je egoist. Znači, pitanje, znači, mi smo sad ovdje proizveli da je uzrok svega ego. Je li točno? Točno. Ego je uzrok misli, posljedično akcija, dijela, sve što radimo, govorimo što hranidbeni lanac. Hranidbeni lanac. Znači, ali govorimo znači uzrok, posljedica. Sve je posljedica, a uzrok je ego. Jeste čuli morate imati malo dobrog ega? Ste čuli to? Kako da ne? Apsolutno. Ali svi su pričali da treba imati malo dobrog ega, ne znaš. Znači u ovoj knjizi vidjeli ste 17 zabluda o egu, na vrhu je moraš imati malo dobrog ega, ali tako? Ja još nikog ko je to tvrdio nisam čuo da mi kaže što je ego. Točno mi reci što je ego. Pa lažni identitet, to ste isto čuli? Apsolutno. Apsolutno. Ali zašto lažni identitet? Otkuda? Šta? Kako? Pa kad si žrtva ili spasitelj. Pa zašto si žrtva i spasitelj? Kako si došao do toga? Mi da bi mogli apsolutno dobro razumjeti nas ljude, mi moramo svaku stavku razložiti na sastavne dijelove. Ko motor, da bi ga razumio, moraš ga na šerafe rastaviti i ponovo sastaviti, se slažemo? Apsolutno. Da bi ga potpuno razumio. Tad ga razumiješ, zato jer ti koristiš auto u svom motoru, u svom autu, ne znači da ti poznaš motor. Ti ćeš ga upoznat kad ga rastaviš, kad ga upoznaš. Ego, jel znate šta je ego? Ego je naše neiskustvo, naše neznanje. Kad vi ne znate limesa u matematici, nepoznavanje limesa je vaš ego.
Kad ne znate samoću, kad nemate iskustvo samoće, kad nemate iskustvo promjene, to je vaš ego. Zbog tog neiskustva vama je to nepoznato i onda vas je strah. Ako nikad nisi upoznao samoću ili promjenu, normalno da te toga strah. I temeljno dualnog programa, vi imate onaj fight or flight program, ste čuli? Flight, pasivni ego, on će pri samoći bježat, radit će ustupke, udovoljavat, ulaziti u autodestruktivnost, jel tako? Iz osjećaja manjeg vrednosti. Zašto? Jer nema iskustva. A agresivni ego će pri istom izazovu, nepoznavanje samoće, djelovati nadmeno, bahato, navaljivač, bit će agresivan. Iz istog straha samo će različito reagirati. Tako da ego je samo ono iskustvo koje nemate. Ako nikad niste se dokazali, vi ćete imati dokazivanje i iz toga neko će, agresivni ego će se stalno dokazivati, a pasivni će bježati u pasivnost. Da se ne bi morao dokazivati. A samo kad shvatiš dokazivanje, kad se jednom dokažeš, ti opet postane nevažno. Upoznaš to. Tvoj strah od zmije je tvoj ego. Ali sada bi onda mogli napraviti jednu konkluziju na tragu svih ovih premisa koje ste mi sada tako lijepo rekli, a to je činjenica da, mislim da je to negdje na početku bilo apostrofirano, da tamo gdje se javlja najveći otpor u osobi, da se tu krije potencijal najvećeg rasta i promjene ega. Točno. To je samo 50% priče. Sve što te odbija, sve što ti uzrokuje otpor, ti je mjesto gdje možeš naći novo iskustvo. Ali isto tako sve što te privlači. Ovo je jako interesantno, ovo nikad ne čujete. Zašto? Jer iskustvo nam je sve što nas ili privlači ili odbija. To nam postane tema. To nam je važno. Kad ti upoznaš to, ni te ni privlači, ni te ne odbija. Neutralno si. Flat si. Tu se nalazi radost. Tu se nalazi zahvalnost. Tu se nalazi ljubav. Da odem u detaljniju elaboraciju. Vi ne volite, ne znam, sad neku državu, Slovence, Srbe, Eskime, što god, zato jer odbija vas, nije vaše, nije hrvatsko, jel? A s druge strane jako voliš Hrvatsko. Zašto? Jer je tvoja. To što te odbija i što te privlači je krivo. Kad kažem krivo, nezrelo. Zašto? Jer je utemeljeno na ideji nacionalnosti. Imaš neku ideju ko te voli, onda cijeli svijet mjeriš po svojim idejama. Dok jedan dan ne odbaciš ideju i kažeš, ali to nije važno. Pa ljudi su i Slovenci i Srbi, imam prijatelja, sve može. Zašto? Jer ljubav uključuje. Samo moraš maknuti ideje koja dovodi do razdvajanja. Onda te 50% te privlači, a 50% te odbija. Evo da zakucamo na neki način na kraju. Dakle, ego po svemu sudeći ne dopušta da vidimo sami sebe. Apsolutno. Da budemo objektivni prema samome sebi. Ali s druge strane ego može biti itekako kvalitetan pokretač. To kad kažete da ti može biti kvalitetan pokretač neznanja. Vi meni recite u kojem trenutku života je vama vaše neznanje vama pomoglo. Ako hoćemo ovo elaborirati, u svijetu dualnosti imamo ego, što je neiskustvo, neznanje, iz toga proizlazi strah. Iz straha dolazi osjećaj manje vrijednosti, na temelju osjećaja manje vrijednosti mi pokušavamo kompenzirati i kreiramo lažni identitet. Zašto kreiramo identitet? Tako da bi dobili osjećaj vrijednosti, važnosti, posebnosti. A zašto želiš biti poseban i važan? Pa zato jer se duboko o sebi osjećaš nevažno, je li tako? Jer ako ti dobro osjećaš sa sobom, ti nemaš potrebe biti važan. I onda ljudi kreiraju se uloge, je li tako? Ja sam važan u društvu, ja imam novaca, ja sam ljepši od tebi, ja sam posebniji od tebe. A zašto želiš biti poseban? Pa samo zato jer se osjećaš neposebno, nevažno. Želite li mi reći da što je više iskustava, što je više znanja, to je ego tiši? Točno, jer imaš više znanja. Ego je neznanje, a šta je ljubav? Iskustvo, znanje, snaga, vještina. U svijetu dualnosti imaš samo da nemaš 16 stvari. Super. Jel ima smisla? Ima itekako. Zato kažem, ego je obično neznanje, proglašava se neprijateljem. Pa slažem se, ajde neznanje mu je neprijatelj. Nek znanje bude prijatelj. Ali kad ti stvarno jako dobro razumiješ život, nema više crno-bijelo, nema dobro, loše, ti sve razumiješ da je sve na tvoju korist. Pa čak i taj strah, zašto? Jer on te samo poziva, dođi me upoznat.
knock knock, I'm here. Znaš, ovo ti je sad tema. Mene je strah samoće. To ti jedino govori da ti je to sad tema na repertoaru. To ti je hrvatski koji padaš. To ti je fizika koju nisi položio. I ne moraš položiti spet, možeš sa mršavom dvojčicom. Odi, izloži se malo samoći, upoznaj zašto samoća, kako se drugi osjećaju kad sami, kako ja reagiram kad sam sam. Samo upoznaj samoću. I to je sve. Jedan dan će ti samoća biti nevažna. Daću vam jedan dobar primjer. Na jednom festivalu gdje sam bio, svi su bili obučeni, jedna djevojka hoda gola. Potpuno gola. Festivali svjesnosti onako malo alternativni i super. I nikom ne smeta, svi to vole i svi su otvoreni, uključeni, uključujući i mene. I djevojka kaže da bi voljela razgovarati, sjedne kraj moje žene, djeto, mi svi lijepo razgovaramo i ona kaže da je jako dugo tijelo bilo izazov, jako se sramila svog tijela, imala jako odbojnost, jel tako? I jako je bilo sram i da s toga riješila i da je sad tijelo postalo nevažno i pričala je pol sata o tijelu i zato hodala, je li to je sad nevažno? Ja sam rekao da je nevažno, ne bi uopće o tome razgovarali. Jer iz jedne krajnosti je otišla u drugo. I pokušala opravdati zašto i zbog čega je točno došla. Zato kažem da uvijek prije spoznaje svake sredine, prije spoznaje svake teme i da ti bude nevažna, ti moraš iskusiti oba dvije krajnosti. Zato alkoholičari i narkomani prelaze u velike vjernike. Zašto? Jer jednu ovisnost zamijeniš sa drugom. Jel tako? Moraš iskusiti oba dvije krajnosti da dođeš u sredinu. A šta je ovisnost? Je zamjena za ljubav. Alkohol, droga, bilo koje ovisnosti izmišljene od čovjeka, šta one služe? Da ti ili u mrtve osjećaj nevažnosti, trava, napuši se marihuana i ona ti u mrtvi duboki osjećaj nevažnosti, samo splasneš i sve dobro. Ili alkohol i kokain ti da lažni osjećaj važnosti, jel tako? Sve mogu. I jutro se iluzija razbija. Ali šta su ovisnosti? Zamjena za ljubav. A šta je ljubav? Snaga, vještina, iskustvo. Ne treba mi ništa, ovisim samo o sebi. O tome ćemo mi razgovarati nakon ove pjesme i ovo je na neki način sjajan uvod u temu ljubavi. Točno. A i vaš izbor pjesme je na tragu toga Goran Bare i Plaćenici. Pjesma Zato te volim, volim, volim. Sad će biti ježenja. Da, dakle Goran Bare, karizmatični naš rock glazbenik, poznat po svom sirovom i emotivnom, vjerujem složit ćemo se, izražaju. Apsolutno. Pjesma je objavljena 2018. godine na albumu Nus pojave, koji je osvojio i Porin za najbolji album godine. Zato te volim, volim, volim ističe se po svojoj emotivnoj dubini, iskrenosti, a mnogi je smatraju jednom od najdirljivijih ljubavnih pjesama na hrvatskoj glazbenoj sceni. Koliko za sada znam, sloboda je istina, kao ti i ja, rođena u mukama, kao i tvoja ljubav, dušo, čista i nevina, obična kao i tvoja ljubav, duša velika i jedina. Tako dobro. Zorane, ovi stihovi, pa gotovo da su stihovi pretočeni iz vaše knjige. Da, ja bih rekao da potpuno koincidiraju sa tekstom iz knjige. Mene je osobno to fasciniralo, zato je jedan od razloga zašto sam odabrao ovu pjesmu. Jer nakon što sam napisao knjigu, ja sam pjesmu slušao zadnjih 20 godina života, jel? S obzirom da mi je brat volio tu vrstu muzike, onda sam ja zavolio, ali sam ju slušao automatizma, onako ponavljaš ni ne slušaš šta su riječi unutra. I nakon što sam napisao knjigu, sam jedan dan ponovo slušao tu pjesmu i rekao, pa ovo je knjiga u toj pjesmi. On priča o svijesti, savjesti i hrabrosti. Ja sam redefinirao emocionalnu inteligenciju upravo po tim parametrima. Jer sam primijetio da postojeće definicije i teorije emocionalne inteligencije nisu potpune. Ne uključuju savjest i hrabrost, što normalno samo po sebi mi je nevjerojatno, ali eto, pustimo. I Bare kaže, treba ti svijesti, savjesti i hrabrosti. Potpuno 300 termina. Bare priča da je sloboda istina nastala u patnji. To je potpuno ono što kod njega priča. Da samo slobodan um poznaje ljubav. A kako dolaziš do slobode? Pa prateći istinu. Šta znači istina? Raditi uvijek ono što je ispravno. A kako je to? Pa to je teško, ljudi. Pa teško uvijek biti ispravan. Teško uvijek raditi ono što je pravilno, što je pravedno, što je ispravno. Prema sebi i drugima. A to je ogroman val patnje koji ti moraš proći da bi zaslužio svoju slobodu. Jer sloboda se nalazi suosjećavajući se sa svojim strahovima.
suočavajući se sa svojom sumnjom, odbacujući svoje vezanosti, učeći odgovornost. Pa to su sve izuzetne zahtjevne vještine. Mene ljudi kažu, ali čekaj, pa samo odgovornost, ja od 100 ljudi koje znam, ja ne znam 2 koje su stvarno iskreno odgovorne ljudi. A točno, pa to su stvarno zahtjevne vještine. Mi o tome govorimo, to je samo realizacija. Prosvjetljenje, duhovno prosvjetljenje dolazi iz konkretnih poteza, ne iz razmišljanja, ne iz slušanja. Dolazi iz visoko moralnog života. Yoga, koja je postala tjelesna aktivnost, yoga je zapravo visoko moralan život. Šta znači visoko moralan život? Znači da uvijek radiš ono što je ispravno. Ako je ispravno da se sad ne opravdavaš, ti onda si gurneš čarapu u usta i onda se ne opravdavaš. Šutiš i trpiš uvrede. Da, ali navodno vi već godinama govorite samo istinu. A ne bi ovdje htio biti licemjeran, siguran sam i meni pobjegne, znači ne proglašavam se Isusa, nisam se javio za to radno mjesto, jel? Ali vaša intencija je govoriti istinu, hoćemo li tako? Živjeti istinu. Ok. Velika je razlika, jel šta kad je istina da moraš biti tiho? Šta kad je istina da samo moraš šutjeti? Ti želiš se praviti pametan, želiš se nametati i odjedanput shvatiš da je ispravno da se vidiš da to radiš iz osjećaja manje vrednosti i ideš šutiti. Istina i ispravno u tom trenutku je da budeš tiho, da se ne opravdavaš, da se ne namećeš, da ne glumiš klauna. Jako puno odgovora se samo u običnoj tišini nalazi, zato jer više o nama kaže sve ono što ne izgovorimo, više nego što izgovorimo. Ali sada, Zorane, sve dublje ulazimo u, rekao bih na neki način, filozofske gotovo dimenzije, odnosno propitkivanje onoga što je u vašoj knjizi. Mene je ovo jako izuzetno praktično. Jako praktičan život. Filozofija proizlazi iz čiste nejasnoće. Ok, ali u tom propitkivanju čistimo mnogo toga što je možda na neki način kod mnogih bilo na ovaj ili onaj način mutno. Apsolutno, nejasno. Dakle, ima nešto što me posebno zaintrigiralo u knjizi, a to je da bi spoznali istinu. Moramo izgubiti svoju percepciju istine. Puno je istina koje nam se ne sviđaju, nadamo se da će istina otići, a ona nikako da ode. Točno. Mi da bi spoznali istinu, kako je u onom Rovinju o kojem smo pričali, mi moramo dignuti guzicu i otići u Rovinju. I na tom putu moraš zaraditi za autobusnu kartu, moraš odvojiti vreme za to, moraš ići tamo, mora ti se dati, puno stvari moraš zadovoljiti da bi samo jednu malu istinu shvatio. Sad zamisli koliko ti treba snage, volje, odlučnosti da ti spoznaš sve istine. A što sam uvidio kroz svoje djelovanje? Najteže što je ljudima je odbaciti ono što im je poznato. Ti imaš uvjerenje, evo ja ću pričati o vlastitom uvjerenju, ja sam vjerovao da Bog ne postoji. Zašto? Jer sam bio nekakav buntovnik, uvijek sam se nešto pravio pametan, ono što sam pričao. Svi su u mom kvartu bili da vjeruju u Boga, ja sam bio, ja neću vjerovati u Boga, nema, i ja sam 10 godina života proveo objašnjavajući ljudima, nametajući, uvjeravajući ih u svoju istinu, u svoju percepciju istine, jel tako? A to je da Bog ne postoji. Trebalo mi je 10 godina da jedan dan dođem i da kažem, ali ja nemam pojma o čem pričam. Znate, mene je to fizički bolila. Da izgovorim na glas, ja ne znam o čemu pričam. Da priznam prijatelju. Ja pričam gluposti već 10 godina. I da odbacim jedno svoje uvjerenje. Fizički je bolilo. Zašto? Da bi mogao ići naći istinu, moramo odbaciti da li postoji ili ne postoji Bog. Ja moram odbaciti svoju ideju, svoje uvjerenje. Jer mi ljudi smo sazdani od naših uvjerenja. Ono što smo čuli u obiteljima, u okolinu, u prijateljima ili što nam se jednostavno rodilo u glavi. Ti moraš samo shvatiti da jako puno stvari ne znaš. A da bi priznao da ne znaš, moraš biti jako snažan, moraš imati jako puno ljubavi, jako puno snage. Da kažeš ne znam i samim tim da počneš učiti. Zašto? Jer kad počneš učiti, ćeš morati postavljati pitanja. Morat ćeš se izlagati, onda te drugi osuđuju. Ja vidi, ovaj stalno postavlja pitanja, on nema pojma o ničemu. Lakše se praviti pametan nego ići učiti. Ja sam na faksu bio jedini koji je postavljao uvijek pitanja. Uvijek sam pitanja nešto postavljao, pa dizo ruke, nakon 10 ruke već su mi svi, dajde prestani ispitivati, stalno gnjaviš, daj da idemo doma. Ali mene iskreno interesiralo. Ti čim postavljaš pitanja, se izlažeš. A niko se ne voli izlagati. Zašto? Jel boli? Ali istina se ne dokazuje.
Ne. Istina se živi. Istina se spoznaje, točno. I onu istinu koju ste vi spoznali svojim iskustvom. Da li vi to možete prenijeti nekom? Ne možete. Možete mu samo pokazati put. Slušaj, ovo ti je istina. Ali to je moja istina. Ne. To je upravo onaj začkoljica. Dok god imamo moju istinu, ja ne mogu spoznati što je istina. Ali oprostite, svatko ima svoju istinu. Točno, i zato svako ima svoju patnju. Kako mi znamo istinu kad se par svađa, točno znamo ko je u pravu, ko nije. Kad mi nismo upleteni, odmah nam je jasna situacija. Želite mi reći da opet se tu naravno upetljava taj veliki učitelj ego. Točno. Znači, ego se brani od istine. Točno, i čim si defanzivan, bravo, evo, ajmo ako možemo tu stati. Da, upravo Defanzivno, svača stvari osobno. Jel' tako? Jer kad bi se, oprostite, on suočio s istinom, to bi bio njegov kraj. Točno, ego nestaje. Nestaje potreba za defanzivom. Sigmund Freud vam je rekao 12 mehanizama obrane ega i on je rekao da se ego brani kako bi spriječio stres. A ja kažem dijametralno suprotno od Freuda, kažem da upravo zbog obrane stres nastaje. Što je i logično. Čim se, znate kad ljudima kaže pa šta si defanzivan? Nisam ništa ti mislio loše reći. Jel' tako? Tebi stres nastaje baš zato jer se braniš. A šta je ljubav? Ljubav nema potrebe za branjenjem, za štitovima, za ništa. Ne možeš mi ništa napraviti. Apsolutna istina postoji. Apsolutna istina jedino postoji. Da, jer budući je istina sama po sebi apsolutna istina, točno to. Inače ne bi bila ili postoji Bog istina. Ili ne postoji. Jedno tog dvoje istina. Ovo će se morati u podcastu prevrtiti, vjerujem, nekoliko puta, ali... Ili postoji slobodna volja ili ne postoji. Ili postoji istina ili ne postoji. Ili postoji Bog ili ne. Ili je ljubav snaga i vještina koju govorim, ili nije. I svi koji, to je pitanje jasnoća. Ti kad stekneš jasnoću, tebi je to toliko jasno da ti nemaš potrebu to nametat, objašnjavat. Imaš jedinu potrebu ponudit. Jer ego nameće u svijetu dualnosti, a ljubav nudi. Ja kad sam ovo spoznao i sa tom spoznam... Hoćete reći, ljubav spaja, ego razdvaja. Točno. U svijetu dualnosti imaš samo dve stvari, nema ih 60. Relativno kognitivno se lagano shvati. Emocionalno, nuklearna fizika. Wow. Šta ja hoću reći? Praktičan primjer. Mene prosvjetlo, sad je meni jasno šta je ljubav i normalno, to vam je kod da dobijete lijek za rak. Želite dati ljudima, jel' tako? Šta bi vi napravili da dobijete lijek za rak? Daj, ko ima rak da mu pomognem, jel' tako? Točno. Logično. Ima opet začkoljica u igrici. Ne smiješ nametat. Zašto? Jer nametanje uzrokuje otpor. Vi ako imate rak, ja vama dođe, ja ti imam rak, ja ti mogu pomoći, imam ti, šta, jer sam te pitao, automatizmo se ide ta defanziva. Oprostite što vas prekidam, ali sad na tragu ovoga što ste rekli, dakle nerijetko puta u životu želim nekome pomoći, ali shvatio sam u jednom trenutku da postoji samo jedan način na koji to moram percipirati, a to je da dajem informaciju. Aha, evo kako smo mi sad došli do iste istine. Eto, upravo to. Ako se nekome ta informacija zakačila, moja je misija gotova. Točno. Ali da bi ja uvjeravao, no chance. Znači nas dvoje smo došli do iste istine? Po svemu sudeći. Pa izgleda neka istina postoji, majku mu poljubim. Apsolutna. To je apsolutna istina. Da. Ja i vi smo došli do istog iskustvom, smo došli do iste istine. Upravo to. Zašto? Jer si 100 puta si omašio, išao si nekom nameta, ja ću ti pomoći, a ovaj nije ni tražio pomoć, niti je spreman za pomoć, hoće ići svojim putem, ali ti vidiš šta je bolje za njega, zato jer ti veliki hoćeš njemu objasniti. Ja sam to radio 100 puta. Ali zato kad basite sad, kako kažu Dalmaciji, ješku, onda ko se uhvati, onda on zaslužuje da o tome propričamo na pravi način. To je to. Meni je trebalo 2 sekunde nakon moje spoznaje da odem u lokalnu birtiju i da svima objasnim ko je kakav. I šta bi one storpedirali bi me s te iste birtije. A ljubav nudi. Ja kad sam razmišljao, dobro, šta znači sad ponuditi, to znači napisati knjigu, to znači ići na podcaste, to znači 7 godina života posvetiti dijeljenju. To je razlika između ljubavi i ega. Ego je 2 sekunde, ljubav je 7 godina investiranja bez ikakvog očekivanja i vlastite dobiti. To je ogromna razlika, se slažemo. To je razlika u praksi između ljubavi i ega. Ajmo sad zamisliti da smo ušli u birtiju. A u birtiji
ponoć, Pere. Naime, Ajmo malo zaigrat, govorili smo o radosti, jel? Ovo je sad, moram priznati, kad sam dobio popis vaših pjesama, rekao čekaj, jer ja to dobro vidim, Tomas Zdravković, ponoć. Jesmo pričali o radosti, ajmo biti radosni. Pa apsolutno. Postoji li neki razlog zbog kojeg ste upravo tu pjesmu odabrali? Postoji apsolutan razlog, a zove se osuđivanje. Moraliziranje. Dobro. I to je nešto za što predlažem da raspravimo nakon pjesmu. Da se lijepo zabavimo, a onda ćemo malo o osuđivanju i moraliziranju. Ovako, ja ću samo reći da je Ponoć pjesma koja inače nije originalna pjesma Tome Zdravkovića, jer sad naravno mnogi već pretpostavljaju da je glazba iz filma Toma, već ju je za istoimeni film o životu Tome Zdravkovića skladao Željko Joksimović zajedno s Predrakom Živkovićem Tozovcem. Dakle, pjesma na neki način predstavlja imaginarni duet između Tome Zdravkovića i Silvane Armenulić, koji nikada stvarno nije snimljen. Silvana je pomogla, i to je jedan važan detalj u ovoj priči, u karijeri Tomi Zdravkoviću, kada ga je pozvala da nastupi s njezinim orkestrom i tako dalje. Ljubav. Ali život Tome Zdravkovića obilježili su alkoholizam i bolest. Izazovi. O tome ćemo kada malo zajujuškamo uz ajmo mi malo pjesmu zajujuškat. Ponoć Tome Zdravkovića. Tako dobro. Dragi Zorane, ja ću sada imati na neki način, ajmo reći, hrabrosti reći na što me je ova pjesma asocirala, činjenicom da je Toma Zdravković bio jedan od onih koji je obilježio alkoholizam. Vi u svojoj knjizi Neboder života pišete o tom jednom izuzetno mračnom razdoblju vašeg života koje se referira prema vašem ocu, koji je bio alkoholičar. Dojmljiva je činjenica da ste smogli snage oprostiti mu na svemu što je u tom vremenu od nekih 4-5 godina radio, ne samo vama, nego vašoj obitelji, vašoj majci i vašem bratu. Točno. Ta vještina oprosta koju sam jako dugo proučavao, morao sam jer me patnja natjerala, je upravo razlog zašto smo i pustili ovu pjesmu između ostaloga. Jer se jako puno između nas ljudi radi o moraliziranju, radi se o osuđivanju, radi se o zamjeranju. I to je upravo ta nezrelost o kojoj pričam. Normalna je. Normalno je osuđivati. Normalno je zamjerati. Sve to normalno, ali nije ispravno. Nije istinito. Ja kad sam učio tu vještinu sam sebe, učio sam se nesvjesno. Nisam ja bio dovoljno ni bistar, ni svjestan da bi ja to namjenski išao raditi. Nego jednostavno me toliko bolilo. Stalno zamjerat, stalno se ljutit, stalno biti bijesan, stalno biti iskompleksiran, isfrustriran, da me upravo ta patnja natjerala da tražim istinu, ispravno. Da tražim oprost. I dok sam proučavao taj oprost, morao sam shvatiti da oprost ne moraš izgovoriti. Oprost je nešto što moraš naučiti. I oprost sam naučio kad sam upoznao svog oca i kad sam shvatio zašto je on to radio. Kad sam shvatio njegove slabosti, otkud je on došao, šta je njemu rađeno i zašto je on to išao raditi. I kad mi jedan dan rekao da nije znao bolje. Da je radio najbolje što je znao. Odnosno što nije znao. Neznanje, ego. I on je bio jadan cijeli uplašen i prestrašen i otišao u alkoholizam koji ga je pokosio. I nas skupa sa njim. A još više me je pokosilo moje zamjeranje, moja ljutnja. To me pokosilo više nego sve što sam proživljavao. I toliko mi je patnja izazivalo da sam morao ući u to. I u tom oprostu se našlo toliko more mira i slobode. I ja upravo o tome govorim, to želim dati ljudima. Da se prestanemo osuđivati, moralizirati, zamjerati, jer svi rade najbolje što mogu. Najbolje što znaju. Vi kad gledate ljude, vi gledate 10 ljudi od 40 ili 50 godina, ja gledam drugim očima, ja gledam duševnu zrelost. Zrelost emocionalnu, da se koristimo konvencionalnim rječnikom. I vidim jedno emocionalno dijete, vidim drugog starca, vidim treće koje je u vlastitim strahovima, vidim četvrto koje još uvijek želi pomoć, vidim svakog na njegovom katu. Jel' tako? I kad želimo reći ljudima, znate, kad govorimo ovaj je glup, ovaj ne razumije, jel' tako? Jako često se tako odnašamo jedni prema drugima. Ja bi pitao šta bi ljubav rekla u tom
trenutku. I ja bi vas pitao, ja imam 2 djece, imam jedno dijete u vrtiću, imam jedno dijete u 3. razredu osnovne škole. Moje pitanje vama, koje od njih je bolje, a koje je gluplje od njih? Nemoguće za odgovor. Glupo je pitanje, je li tako? Točno tako trebate gledati ljude. Da jedan zna više, drugi zna manje. Samo zato jer smo istih godina, ne znači da smo istih zrelosti. Upravo zato ona reinkarnacija o kojoj smo pričali na početku, to je odgovor zašto svi nismo isti. Zato jer nisi isto krugova napravio ko ja. Ili ja nisam ko neko, pa on ne razumije više od mene. I on kaže, ali stvarno me ne razumije. Da, točno. I tvoj egoizam je da to ne znaš prihvatiti. Da neko stvarno ne može shvatiti ko ti. Ja nemam isti kapacitet za matematiku, ti nemaš isti kapacitet za emocije. Jesam ja zato zbog tebe bolji? Ti slušaš klasičnu glazbu, a ja slušam narodnjake. Jesi zato ti bolji od mene? Da. Možemo li sad napraviti jednu konkluziju? Činjenicom da, slušajući vas, ako smo smogli snage oprostiti, znači li to u konačnici da smo sazreli? Točno. To samo znači da smo se popeli još jedan razred. Nit bolje, nit lošije, samo smo nešto naučili. I to je ozbiljna vještina. Oprost vam se nalazi u istom razredu sa onom prethodnom vještinom koju smo pričali. To su vještine za fakultet duševni. Oprost, kak znam da sam naučio oprost? Jer se više ne ljutiš. Nesposoban si za ljutnju. Automatizmom opraštaš. Ne zamjeraš kome? Drugima, sebi. Na čemu? Na pogreškama, prijatelji. Da naučiš opraštat pogreške. Zašto? Ali sve što su ljudi napravili su pogreške. U tom danom trenutku nisu znali bolje. A jel bi to pričao da ti sad neko lupi dijete? Normalno da bi zaštitio svoje dijete. Ali to ne znači, bar bi se potrudio ne ostati u zamjeranju. Da me konzumira prošlost. I znam kolika je snaga potrebna. I sam kažem, ne glumim Isusa i ne glumim uzvišenoga. Kažem, samo pričam o tim vještinama. Da li sam ja došao do kraja? Nisam. Da jesam, ne bi bio ovdje. Ja samo pričam o onom što sam spoznao i želim druge uputiti na isti put i da mi kažu šta su tamo našli. Ja pozivam ljude na istraživanje, ne na vjerovanje. Ja ti kažem, istraži sam. Šta? Oprost. To je jedino o čemu se može pričati. Sve religije, sve filozofije jedino mogu pričati o vještinama. Sve ostalo je iskreno bullshit. Su daljna uvjerenja. Jer ti kad dođeš u školu, dragi, od tebe se očekuje da naučiš matematiku i fiziku. Ne da mi bacaš šalabahtere, ne da ideš prečicama, nek da samo savladaš to. I moguće da će tebi trebati 3 razreda, a nekom će trebati 1. Dobar dio vaše knjige je posvećen strahovima. Svi izazovi ega proizlaze iz naših strahova. Točno. A strahovi iz naših trauma ili neiskustava. Točno. Zanimljivo je da se strahovi nalaze isključivo u budućnosti. Točno, mi nešto iščekujemo. Jel? Žalost, tuga uvijek za nešto što smo iskusili, strah je uvijek nešto što nam je nepoznato. Strah je od čega? Uvijek od nepoznatog. Da li je nepoznato samoća ili dokazivanje ili neuspjeh ili uspjeh, uvijek od nepoznatog. Kad nešto iskusiš, nemaš više strah od toga. Dakle, strah je na neki način izmišljotina uma. Pa mislim, načelno ko sve se nalazi u balansu, spoznaja straha se nalazi u balansu. Zašto? Jer mi moramo odbaciti iracionalne strahove, ali strah je upravo onaj dobar koji te sprečava da pogledaš cestu prije nek što prolaziš, da pogledaš u more prije nek što skočiš. Znači, niko ne govori, sad bi ti trebao fear free. Ne. Znači, apsolutno, ali moraš ga dovesti u balans. Razumjeti racionalne i neracionalne strahove. Što će reći, prihvati trenutak kakav je, točno, a ne kakav bi trebao ili mogao biti. I kakav bi htio da bude, kakav bi mogao biti, šta ti misliš da... Znači, budi sadašnjost, u sadašnjosti, točno, u trenutku. Ali biti u sadašnjosti je opet posljedica. Čega? Zrelosti. A dolazimo do zrelosti iskustvima. Ali kako objasniti činjenicu, evo, mi smo u sadašnjosti. Ova sadašnjost je posljedica naše prošlosti. Okay. Kao što će i ova sadašnjost zasigurno dovesti do budućnosti. Točno. Ok. Da, mislim, je. I što sada? Nemam tu što prihvatiti odgovornost za to kako se osjećamo u ovom trenutku, preuzeti odgovornost za svoj život u ovom trenutku. Točno.
ovu temu koju sad pričate, to se zove odgovornost. To je pak zasebna vještina. Jel? Odgovornost je kad preuzmemo odgovornost za cijeli svoj emocionalni život. Ja uvijek kad govorim o razvoju emocionalne inteligencije, prvi korak je svijest, naša sposobnost da nešto prepoznamo. Da bi mi uopće krenuli stazom svjesnosti, prvi korak je preuzeti odgovornost. Što to znači? Prestati tražiti krivce, prestati tražiti isprike. To je prvi korak u svjesnosti, u buđenju, u emocionalnoj inteligenciji, u emocionalnoj zrelosti. Sa tim počinje sve. Dok god ti prebacuješ odgovornost, nisam ja, ovaj mi je kriv, tata mi je bio alkoholičar. Znate koliko sam ja imao isprika? Sve. Koje god bi vam pale na pamet, ja sam ih izgovorio. Dok nisi shvatio da me vode u patnju. Aha, dobio sam toliko puta po nosu, moram preuzeti odgovornost. To je prvi korak. Vi kad preuzimate odgovornost, vi kad znate oprostiti, prihvatiti, pustiti, vi automatizmom ulazite u sadašnji trenutak. Sve ste pustili. Ništa ne očekujete. Dakle, svijest, Zorane, svijest jedina može promijeniti naše programe. Točno, ali svijest je samo dio priče. Kad govorimo o toj temi, mi imamo svijest, imamo savjest, imamo samosvijest, imamo svjesnost, imamo tu jako puno pojmova koji se ispropliču i ljudi se gube u njima. Ja ću vam najplastičnije objasniti, ja volim plastično, jednostavno objašnjavati, jer vjerujem da jednostavnost je posljedica jasnoće. Svijest je moja sposobnost da nešto prepoznam. Svjestan sam da sam tvrdoglav. To je samosvijest, je li tako? Svjestan sam da sam ja tvrdoglav. Svjestan sam da ste vi tvrdoglavi. Savjest, baš me briga što sam tvrdoglav. Manjak hrabrosti, manje hrabra osoba kaže znam da sam tvrdoglav i htio bi to promijeniti, ali mi je preteško. A znate šta je svjesnost? Pa normalno da nisam tvrdoglav, to je za djecu, bio sam tvrdoglav prije 10 godina. Narasao sam dovoljno da razumijem nezrelost tvrdoglavosti. Zato kažem, to su sve pojmovi koji se isprepleću, a nužni su za razumijevanje samog emocionalnog svemira koji se nalazi u nama. Današnji postulati emocionalne inteligencije govore da je to sposobnost da prepoznamo svoje emocije. Ja kažem, to je samo svijest, to je samo jedan korak. Mi dok god prepoznamo svoje emocije, mi možemo reći baš me briga, tvrdoglav sam, pa ti si nerealan. Je li tako? I na kraju kad sve to prepoznam mogu reći, znam da sam tvrdoglav i stvarno mi je to krivo, ali mi je preteško. Koliko puta smo mi rekli da nam je nešto preteško? Preteško nam je pustiti osobu koja nas je ostavila. Preteško mi je što me ne poštuju. Preteško mi je puno stvari za promijeniti. Znam da je krivo, ali mi je preteško. Tu u tom zadnjem koraku, u tom koraku hrabrosti se nalazi promjena. Kad skupimo hrabrost i snage da se mijenjamo i posljedično mi onda rastemo. Diže nam se svijest, diže nam se svjesnost. I mi onda rastemo kao osoba, emocionalno smo zreli. I upravo kad rastemo, nama diže se energija, vibracija o kojoj ste pričali puno puta, to je kvantna fizika, to nije izmišljotina. Znači normalno sretan čovjek bolje vibrira od nesretnog čovjeka. Nije baš nuklearna fizika. Meni u 21. stoljeću pričati o vibraciji da je nešto čudnovato je stvarno smiješno. Mene to, kao što sam rekao, fizika, ne stvar vjerovanja. Znači logično je kad čujete lošu vibru ima, negativan je. A sretan čovjek ima dobru vibru. Zašto? I onda privlači puno više stvari. Točno. Ali ti ne možeš hakirati to. Ti ne možeš sebi manifestirati stvar koju ti hoćeš, a tobom upravlja strah. Da li to ima smisla? Ja želim, pričam, savršen posao. A šta da ako meni savršen posao bježi iz mog straha od neuspjeha? Da li ima smisla da ja mogu dobiti ono što želim, a da se ne pozabavim svojim strahom? Jer logično. Znači želim nešto s više kata, a ispita od ovog kata nisam riješio. Does it make sense? To je dobro radi mijenjanja svojih uvjerenja. Ja ne mogu je samo jedno obično uvjerenje. Ti sebe stvarno moraš natjerati da malo počneš mijenjati svoje misli. Ali kao što smo rekli, misli su posljedica. To je krucijalno. Važno je zašto ti misliš da ne možeš. I ti možda shvatiš da je tebi tvoj tata alkoholičar cijeli život govorio da ne možeš. I ti ćeš da ja mogu doći oprostom, a ne mijenjanje svoje misli. Uzrok posljedica. Ja sam ovo o čemu pričam prošao pješice, sam, iskustvom. I znam da nikad nisam mogao lakšim putem. Zašto? Jer kad god bi išao lakšim putem, znate kad tražite prečicu, uvijek sam išao dužim. Morao sam ići kroz svoj strah. Ako neko ima bolji i lakši put, ja ga pozivam da i mene nauči. I mene je dozatilo stalno ići kroz svoje strahove.
Da, lijepa je spoznaja prije no što zasviramo iduću pjesmu, da ste Veselim ipak na neki način uspjeli prekinuti taj, rekao bih, barem kada je riječ o alkoholizmu, transgeneracijski niz u vašoj obitelji. Točno, to je točno ta terminologija. Moj deda je bio alkoholičar, moj tata je bio alkoholičar. Ja sam odlučio to prekinuti da moja djeca ne bi morala moje probleme nositi. Uvijek je taj jedan u obitelji koji mora reći stop, ovo se neće preliti na moju djecu. Što su roditelji očekivali od vas? Nisu očekivali, nisu se baš previše bavili sa mnom. Bili su u svojim svjetovima, u svom alkoholu. Moje cijelo okruženje je bilo izrazito prošarano alkoholom 90. Svi su bili u svojim problemima, niko se ne bavi sa tom, nije to stvar da ti neko želi loše, nego jednostavno nisi tema. Ok, ali ja sam, evo, opet uzeo na neki način slobodu odabira pjesme za naš razgovor. Cat Stevens, dakle Father and Son. Cat Stevens je kasnije postao Yusuf Islami. Da. Iako ova pjesma nije izravno autobiografska, inspirirana je Stevensovim odnosom s vlastitim ocem, koji je želio da njegov sin nastavi voditi obiteljski restoran umjesto da se bavi glazbom. Stevens je izjavio da pjesma odražava osjećaje onih koji se bore s potrebom da se oslobode roditeljskih očekivanja. Hoćemo li poslušati? Hoćemo, apsolutno, i onda možemo se nastaviti na ova očekivanja. Jako dobra tema. Da, ali evo još prije nego krene ova pjesma moram reći još jednu činjenicu, a to je da je Stevens naglasio da razumije obje strane priče. Dakle, razumije i ovu očevu, a naravno razumije i ovu svoju, što se ogleda čak i u načinu na koji pjeva svaki dio ove pjesme. Dakle, Stevens dubljim glasom pjeva stihove oca, a višljim glasom stihove sina, odnosno samog sebe, stvarajući tako dijalog između dvije generacije. Savršeno. Poslušajmo. Tako dobro. Zoran, je ono što sam i najavio pred ovu pjesmu, evo sada sam tražio na neki način potvrdu u onoj činjenici da je Cat Stevens promijenio ime u Yusuf Islami. Godine 1977. je prešao na islam nakon duhovnog iskustva tijekom plivanja u Malibu, kada je zamolio Boga da ga spasi i obećao posvetiti život vjeri. Godinu dana kasnije promijenio ime u Yusuf Islami i povukao se iz glazbene industrije kako bi se posvetio obiteljskom životu, humanitarnom radu i islamskim obrazovnim projektima. Super! Eto. Da je živ i zdrav. Ovu pjesmu sam pustio u želji da na kratko prorazgovarate sa mnom o roditeljskim očekivanjima. Pa, roditeljstvo je samo još jedna platforma gdje mi treniramo svoju zrelost. Posao je jedna platforma, odnosi su jedna platforma, a svakako i roditeljstvo. Jako zahtjevna platforma, jer tu da izlaze sve naše slabosti, sva naša nestrpljenja, sva naša očekivanja, potrebe za kontrolom, naše uvjerenja, naše sumnje, mi to sve preljevamo na svoju djecu. Nesvjesno. Jer da je svjesno, to ne bi ni postojalo. Nesvjesno prebacujemo to na njih jer imamo nešto što se zovu zrcalni neuroni i što govore da mi jedni druge kopiramo. Znači samo pokupim tvoje navike, jel? Ako si zatvorena osoba, najvjerojatnije ću ja postati. Ako si ti ljuta osoba, najvjerojatnije ću ja postati. Ako se družimo dovoljno intenzivno. Ako si ti reaktivna osoba, ja ću biti reaktivan. I onda se roditelji čude uvijek djeci i govore, gle kakvi su takvi, pa ne znam od kud su. A sama su preslika njih samih. Roditeljstvo je nešto što je zaista izuzetno zahtjevno i sam roditelj dvoje djevojčica prekrasnih i znam koliko mi treba svijesti i savjesti i hrabrosti da uvijek budem ispravan i da uvijek budem prema njima najobjektivniji i najveću ljubav im pružam koju mogu. Jer ljubav nije ono romantično što se pruža na televiziji. U ovom slučaju je to da dam sve od sebe, da imam svo strpljenje svijeta i da ih pustim da idu svojim tempom, u svome smjeru, bez ikakvih vlastitih očekivanja. Da ih usmjerim kada ode van granica, to je za njih dobro, i da načelno ne smetam, nego da samo služim ko safety net. Na meni je samo davati, ne tražiti ništa, ne očekivati. I sad na to se uvijek javlja, dobra, šta ako ona onda ne završava fakultet. Moje pitanje, otkud tebi samo toliko arogancije da ti misliš da znaš šta je dobro za nekoga? Većina nas ne znamo šta je dobro za nas same, a kamoli za osobu kraj nas. I to ne znači da ode u anarhiju i nihilizam, nemojte me krivo shvatiti. To znači stvarno
podržavanje. To znači samo tu sam za tebe, ljubavi. Kamo god da odlučiš poći. I moje dvoje djece su dijametralno suprotno kao i svaka djeca. I svako ima svoje posebnosti, svako ima svoje izazove. I tvrdnja da ego nastaje rođenjem i okolnostima je, recimo, jako nezrela za reći. Zašto? Jer kako što smo rekli, ego je neznanje. Niko se ne rađa pametan. I svako dolazi sa svojim izazovima. Svako ko je imao djecu zna da je svako unikatno. Inače postoji statistika koja kaže da djeca dolazi sa 400 unikatnih karakteristika. I povjerovat da mi ako budemo savršeni roditelji da će oni biti savršene, evo sad bi se usudio već reći stupidna. Ono što mi jesmo, naše osobnosti, djelomično proizlaze iz trauma i to svjedočim pred svojim očima. Čim nešto krivo kažem ili napravim ili moja supruga, koliko se to manifestira. Jer smo svjesni pa odmah uočimo. Ali vjerovat da ako mi stavimo savršeno okruženje da će oni biti savršeni je anuliranje njihove osobnosti. To kod da kažete da su dva bijela papira po kojima ćete vi pisati. Ne, oni dolaze sa svojom osobnosti, sa svojom zrelosti s kojom se rađamo i sa svojim emocionalnim kapacitetom i IQ kapacitetom i glazbenim kapacitetom i verbalnim kapacitetom. Svako od nas dolazi unikatan. I ja sam samo jedan mali dio, mali kotačić veći kao roditelj i na mene samo da ih podržavam, što smo rekli, bez očekivanja. I što sam više bez očekivanja, što sam više sposoban biti uz njih, to je već moj kapacitet za ljubav. I što sam ja sposobni za ljubav i oni će biti vjerovatno sposobni da to prenesu dalje. Na mene je znači samo imati strpljenja i pustiti svakog da odrasta svojim putem i svojim tempom. I što najbolje, tu je stvarno bio izazov, jer jedno dijete nam je jako reaktivno, tantrumi, jako je bilo u tim emocionalnim previranjima, ono kao sa godinu, dvije. I šta je bilo od nas? Ja i žena smo razgovarali šta napraviti kad dijete uhvati tantrum u Lidlu. Vrlo konkretno pitanje. I šta ljubav kaže? Podržavaj. Sjeli smo na podu u Lidlu i mazilo dok nije prestalo. Nismo reagirali, nismo se bacali, govorili da to ne smije i zato smo riješili tantrume za par mjeseci. Ali moraš sjesti u Lidl na pod i maziti svoje dijete dok ljudi prolaze. Pametni podržavaju, stisnu šukera, razumeš šta radiš. Drugi ljudi osuđuju. Šta vi tu sjedite na podu? Mazim svoje dijete iz ljubavi. Ako ti ne paše, nemoj me gledat. Ja se moram izložiti porugu, jel tako? Izložiti se sramljenju, sjest na podu u dućanu. Ali to je ljubav radi. A drugo dijete ima svoj izazov i svoj proces shvaćanja koji je trajalo duže. Ja moram cijelo vrijeme čekati dok dijete ne dođe na tu razinu da sazrije i jedan dan, ja sam doslovno imao datum kad je sve shvatila. Ja sam samo morao čekati. Imamo u obitelji jednu osobu koje smo jako dugo htjeli pomoći, a znamo ja i žena ne smijemo nametati, moramo čekati. Čekali smo 5 godina. I nakon 5 godina je došla i rekla ja bih htjela razgovarati s vama. I od tad se cijela dinamika obitelji promijenila. Znali smo sve u čemu je problem, šta moramo napraviti, samo moramo čekati. I 5 godina smo pričali o glupostima, površnostima i čekali da pravi razgovor. I nakon 5 godina je došla i rekla ja bih htjela razgovarati s vama dvoje. I mi onak, to smo čekali. Morao sam čekati svoje dijete, morao sam čekati članove obitelji da sazru, morao sam čekati sebe da sazrijem, da neke stvari shvatim, da naučim biti strpljiv. Čekanje je bio izraz ljubavi, podržavanje. Tako da kad govorimo o roditeljstvu, Bog prema nama ima jako puno strpljenja. Pustit će to tvoje gluposti koliko god ti treba, koliko god puta se hoćeš zaletiti glavom u zid, život će te pustiti. Svemir Bog nazovi kako će. Ne petlja se. Jer to je ljubav. Koliko ti treba zlato? 10 puta. Lupi 10 puta glavom. Ali ja mislim da bi trebalo 11. Daj ti 11. Nemo mene slušati, odi vlastitim iskustvom, jer znam da drugo ne postoji. Hoćete u praksi? 200 puta sam pokušao razgovarati sa svojim bratom. Ja sam to naučio opet na nažalost jako teški način. Jer sam vidio kamo ide i pokušao sam 200 puta razgovarati. Brat, ajmo ovim puta, ajmo ovo raditi, ajde dođi kod mene u društvo, ajmo promijeniti, ajmo, ja sam htio nekog spasiti. Nažalost, moj brat je danas mrtav. Jer je imao svoj put. Duša ima svoj put. I tad sam bio u ogromnoj patnji dok nisam naučio da duša ne umire i da samo ide dalje i da je sve u redu. Da smrt nije kraj, da smrt nije ništa grozno. Nego jednostavno neke stvari nisi mogao sad naučiti i naučit ćeš drugi put. I sve je u redu.
Samo to treba shvatiti na emocionalnoj razini. Kažem, meni kad sam prolazio kroz sva ta iskustva, mi je bilo jako, jako teško za prihvatiti. A bez svih tih iskustva ja ne bi mogao spoznati ovo što danas pričam ljudima. Da. Zato kad pričam o smrti, nažalost pričam iz iskustva. Ja ću umreti jedno. I danas mi se više to ne čini toliko grozno kao prije. Da, ovo je bilo stvarno vrlo dojmljivo. Za slušati i šutjeti. Pa sad onda na neki način ovo je šlagvort za jedan citat, možda dva, koja ću vam pročitati na tragu ove misli, a to je: najviše sam naučio šuteći. Misao se pripisuje Svetom Franji Asiškom, koji je bio poznat po poniznosti i naravno kontemplaciji, odnosno razmišljanju. Ernest Hemingway je rekao: čovjek treba otprilike 2 godine kako bi naučio govoriti i otprilike 50 godina kako bi naučio šutjeti. Točno. Tišina je još jedna od ovih mnogih vještina o kojima sam pričao. Meni je osobno izuzetno draga, sad se ne čini, znam. Meni je jako draga jer puno istine ima u tišini. I zato sve religije, filozofije proučavaju tišinu, ne razumijevajući da tišina, kao i svaka vještina, kao i cijeli život, se nalazi u balansu. Što su napravili puno religioznih ljudi, otišli su u tišinu, zavjetovali su se na šutnju cijeli život. Je li tako? Čuli smo i tih primjera. Ali to vam je lagano. Ne kažem da je lagano šuti cijeli život, ali lagano misli da je u tome samo šutiš i ja sam sad spoznao sve. Ne. Ko svaka vještina se nalazi u balansu, a tišina se nalazi da moraš da znaš kad šutit, a da znaš kad pričaš. Jer potrebna je mudrost. Naš život želi učiti ne krajnostima, nego mudrostima. A mudrost se uvijek nalazi u balansu. Ja moram znati kad šutit, a moram znati kad je vreme za priču. Znači ja moram biti sposoban za oba dvoje. Ja moram biti sposoban za perfekcionizam, a moram biti sposoban za šlampavost. Ja moram biti sposoban za reagirat, a moram biti sposoban za pustit. Još važnije, ja moram imati mudrosti da znat kad do toga primijeniti. A do te mudrosti dolazi samo iskustvo. A što bi tek ja trebao reći, Zorane dragi? No, evo, spomenuli ste nešto na tragu onoga što će zaživjeti, naravno i kao pjesma. Sve religije njeguju neki oblik proučavanja tišine, otprilike tako ste mi rekli. Jeste li ikad razmišljali o tome zašto je vjera nerijetko puta i strah od Boga? Pa, apsolutno. Mislim, puno sam stvari kontemplirao. I ljudi uvijek misle da kontemplatori i mudraci se nalaze sa velikim, dugim, sjedim bradama. Koliko morate sumnje prevladati u sebe, da mislite da zaslužujete mudrost, a sumnja se prevladava vjerom. Razgovarajući o vjeri, ljudi uvijek govore o vjeri i taj termin se koristi za vjeru u višu silu. Kako god ju neko zove, svemir, univers, Bog, Allah, Bogu dragom svejedno. To ovisi o geografskoj dužini gdje si rođen, kako ćeš ti nazivati. To bi ti trebalo nešto reći. I ljudi u vjeru idu iz jednostavnog razloga, zato je li lakše. Lakše je vjerovat nego istraživati. Vjera donosi jako puno utjehe i kao takva je nužna. Ono što je opet puno teže je vjera u samog sebe. Jer vjera u višu silu je na neki način odbacivanje odgovornosti. It's not me, it's higher force. A kad kažete sve do mene, ja kreiram svoj život, a viša sila mi samo pomaže na tom putu. Kao što roditelj pomaže djetetu, ali ne može učiti uz njega, tako i viša sila pomaže nama. Ali radi se o nama, o našem putu. I na tom putu moramo učiti puno vještina. I kad neku vještinu ne znamo i perpetuiramo svoju patnju, stalno lupajući u isti zid, život će nam pomoći ili Bog. Na koji način? Da će nam dati izazove. Ako je tebe strah samoće, tebe će ljudi uvijek ostavljati. Zašto? Jer tako dobivaš priliku suočiti se sa svojim strahom od samoće. Da li budeš ili ne budeš istražio samoću, to je tvoja stvar. Tvoja odgovornost. I vjerovati u višu silu je odbacivanje odgovornosti. Tu je viša sila, apsolutno, i pomoći će ti, ali ne na način na koji ti hoćeš. Ti se riješi svoje potrebe za kontrolom, ti se riješi svojih očekivanja, ti se riješi svog perfekcionizma, a tebi će život pomoći na svakom mogućem koraku. Ja ako sam bio bahat i arogantan,
ujutro, ja do navečer sam dobio pljusku. Ja ako sam pomislio da sam bolji od mog prijatelja ili bolje vozim motor, ja sam se na sljedećem zavoju razbio. Na taj način nam život pomaže. Čim pomisliš glupost, dobit ćeš glupost u životu. Ali ja nisam mogao mijenjati svoje misli. Ja sam morao iskusiti pad sa motora, strganu nogu i tek sam ja onda shvatio, aha, ja ne smijem se osjećati bolje od drugih. Jer čim se stavljam u superiornu poziciju, ja kažem drugom da on manje vrijedi od mene i život će napraviti sve da me razuvjeri. Pa ti to pripiši kojem god Bogu hoćeš, ali radi se opet o tebi. Radi se o softveru, radi se o igrici. Radi se o softveru. Točno to, jer to je if this then that. To je buleanski. Ako si arogantan, dobit ćeš po nosu. Ako te je strah, dobit ćeš i to. Kada govorimo o spoznaji svake vještine, ovo je izuzetno važno za shvatiti, jer na taj način možemo shvatiti cijeli život. Postoji jedan zakon kojeg nigdje nisam našao, zove se zakon paradoksalnosti, koji kaže, kada nemaš iskustva, ili iz osjećaja manje vrednosti, ti se osjećaš jako bezvredno, jel tako? I onda si u tom pasivnosti, patnji, ljutnji, jel? I onda kad počinješ otkrivati vlastitu važnost, počinješ se dokazivati, važan, najvažniji sam, jel tako, iskušavaš život. I u jednom trenutku shvatiš uzaludnost dokazivanja važnosti i ponovo ulaziš u istraživanje vlastite nevažnosti. Ali ovaj puta iz snage, a ne iz one slabosti, straha i neiskustva na početku. I kad ti prođeš cijeli krug vlastitim iskustvom i uđeš u vlastitu nevažnost, ja toliko puta ponavljam, cijeli ovaj život se samo radi oko šta je važno, šta je nevažno. Kad ti svoje snage otkriješ koliko si nevažan i beznačajan i kad sebe iz snage staviš u poniznost i služenje drugima, ti tad otkriješ svoju beskonačnost i ti tad otkriješ svoju dušu i otkriješ da je tvoja duša dio Boga samoga. I samim tim ste jednaki. Ti kad postavljaš Boga iznad sebe, ti kažeš da si ti nevredan. Da li bih htio da tvoje dijete tebi kaže, tata, ti si vredniji od mene, ja sam bezvredno? Ma ne, ljubavima ne dolazi u obzir. Pa ja, ti smo isto, od istog materijala, mi smo isto. Samim tim ti shvatiš da je cijeli svemir napravljen samo za tebe. Ali moraš samo otkriti svoju nevažnost da bi shvatio svoju beskonačnost. U toj trenutku se nalazi ljubav. Kad otkriješ iz snage svoju nevažnost, kad te briga za svoje mišljenje, briga te šta se dešava, da puno stvari te briga. Dali ste sjajan, rekao bih gotovo i uvod u pjesmu koja je predzadnja večeras u našem druženju. Pjesmu koju je napisao George Harrison, My Sweet Lord, kao izraz svoje želje za povezivanjem s Bogom, kombinirajući kršćanski izraz Aleluja s hinduističkim Hare Krishna. Dakle, cilj mu je bio promovirati međureligijsku harmoniju kao univerzalnu poruku. Točno ovdje mi govorimo. Mi govorimo da je ljubav univerzalna, međureligijska, međunacionalna, međurasna, međuspolna poveznica. Jer mi želimo biti povezani, a ne vezani. Što sam manje vezan, što sam slobodniji, ja sam povezani sa svima. Pa to želimo, ljubimo. Najbolji mogući uvod i najava pjesme koju ćemo sada poslušati. Tako dobro. Povezivanje s Bogom. Je li to moguće kroz meditaciju? Pa, to je jedna od mnogih tehnika. Ljudi se vežu za jako puno stvari, pa i za tehnike. Obično kad vodim radionice i predavanja, uvijek svi slušaju i kažu super, ali kako da ja dođem do tamo? Kako da ja naučim oprost? Kako da ja naučim prihvaćanje, odgovornost? Kako da ja naučim sve te vještine? I odgovor je uvijek isti, odi istraživati. Ljudi krenu na meditaciju, vežu se uz meditaciju i neće priznat da im ne ide. Ja sam probao meditirati, osobno nije not my thing. Ljudi idu na psihoterapije, ljudi idu na halucinogene, odnosno psihodelične tvari. Ljudi idu na somatska iskustva, na energetske tretmane, na obiteljske konstalacije. Ja kažem svima, ali odite i istražite šta za vas djeluje. Nema tehnike koja će raditi univerzalno, kako nema lijeka koji će raditi univerzalno. Uzmite običan andol, na nekog će djelovati jače, na nekog manje, na nekog neće uopće. Mi smo svi individualni i na nama je da tražimo sami put do vrha. A tehnika ima more, koju da iskoristim, koju god osjećaš da tebi paše.
Onaj ko se bavi meditacijom će ti promovirati meditaciju. Ko se bavi halucinogenim tvarima će ti promovirati psihodelik. Ko se bavi psihoterapijom će promovirati psihoterapiju. To je svako prodaje svog konja. A šta istina kaže, šta ljubav kaže? Uzmi što god ti treba. Sve je u redu. Nema dobrog, nema lošeg. Ima samo istraživanje. Došao si ovdje istraživati. Došao si se igrat. Istraži sve. Ja sam otišao i na meditaciju, otišao sam i na halucinogeno, otišao sam na sve moguće što sam vidio i što sam upoznao. I rekao sam nešto nije za mene, nešto je. Ja osobno mogu pričati o svom iskustvu. Ja sam najviše koristio tehniku samo ispitivanja. Šećem i promišljam o tome šta sam jučer napravio krivo, pitam se zašto sam nešto napravio. Kad shvatim da nešto radim iz straha, to sutra promijenim. Točka. Ako u meditaciji nađeš svoje odgovore, izvrsno. Ako nađeš u halucinogene tvari, izvrsno. Ako nađeš u omiljenog psihoterapeuta, još bolje. Pola puta mu poslušaj prijatelja u birtiji i on će ti reći ono što i ovak svi znaju o tebi. Poanta je integracije, će nazvati psihoterapeuti. Ja kažem poanta je živit to. Jer tebi može svi osvijestiti da si ti tvrdoglav. Ako ti nisi spreman se suočiti svojom tvrdoglavosti i zašto je ona ovdje, tebi nema tehnike na svijetu koja će ti pomoći. Na tebi je hodat i tražiti pomoć po tom putu, tražiti odgovore. Na tebi je istraživati. Šta? Sebe. Upoznaj sebe i spoznat ćeš Boga. Proletilo mi je ovih 2 sata. Drago mi je da smo uživali. Ja se baš dobro zabavio. Nigde se nisam uz dobru muziku zabavio. Kako je bilo vama? Je li vam bilo dobro ili tako dobro? Ne uvijek dobro, a ovdje mi je još posebno dobro. Tako dobro. Završit ćemo ovo naše druženje. Na neki način ću se referirati na gošću od prije tjedan dana. Dakle, moja gošća je bila Tomica Šćavina. Sjajna žena koja je psihologinja, književnica i glazbenica, i onda smo se pred krajem emisije dotaknuli našeg iskustva odlaska u Indiju. Super. Dakle, to je stvarno, i jedan i drugi smo bili u tome jedinstveni civilizacijski šok. Da. Ja ću još jednom apostrofirati moj doživljaj koji je bio zasigurno najveća ekspresija i koja mi se nerijetko puta vraćala u mislima kroz život. Kada sam na ulici čuo kako netko svira frulu i dođem do tog mjesta i vidim čovjeka koji to svira, nema ruke, slijep je i svira nogama. I još se smješka. To sam ispričao prije tjedan dana, ali nisam poentirao. Sačuvao sam to za vas i vaš dolazak u emisiju. Naime, kada sam se vratio natrag u hotel, da ne kažem kasnije u Hrvatsku, tada sam shvatio koliko moram biti zahvalan. Za to što imam ruke, za to što imam oči, za to što mogu uživati u životu na način na koji onaj čovjek koji me prizvao svojom glazbom nikada neće moći. I na tome sam zahvalan svakoga dana. Pitanje je zahvalnost? Da. Drago mi je da ste iskusili zahvalnost. A da bi primijetili ste da vam je zahvalnost bila posljedica iskustva. Upravo to. Zahvalnost, ljudi pišu dnevnike zahvalnosti, jel tako? Ljudi žele smršaviti, ljudi žele novce, ljudi žele radost i sreću, jel tako? Svi žele posljedice, ali niko nije spreman napraviti ono što ti treba da dođeš do zahvalnosti, ljubavi, radosti, novaca. I vi ste digli svoju guzicu i otišli u Indiju. Išli ste istraživati. Kad ste bili prohodali po ulici, vi ste bili pomni, slušali ste muziku, privukla vas se muzika, vi ste hrpu stvari napravili. Vi da bi uopće pomislili otići u Indiju, vi ste već morali biti na određenom nivou. Jel' tako? Zahvalnost je posljedica svih vaših životnih iskustava koje su dovele do vašeg susreta sa čovjekom bez ruku i nogu. Zahvalnost je posljedica. Ja bih volio da ljudi to razume jer je krucijalno. Radost je posljedica. Ne možeš trenirati biti radostan, ne možeš trenirati biti zahvalan. Zašto? Jer ti je kognitivno. Ti treniraš, nahajpaš se i za 4 dana ponovo se naljutiš na partnera, ali ti nije ručak napravio. Zašto? Jel te pustilo ono o čemu si ti mantro, jel ti nije inherentno, nije tvoje. Ti si se uvjerio nešto, ali ne živiš to. Zahvalnost se manifestira kroz naše riječi, kroz našu ljubaznost, kroz našu suosjećanje,
kroz ono što radimo svaki dan, kroz ono što govorimo i još važnije kroz ono što ne govorimo. Zahvalnost, ja uvijek pitam kako živiš svoju zahvalnost, kako pokazuješ svoju zahvalnost. Ja osobno sam prodao svoje firme i otišao ljude učiti ljubavi. Tako ja živim svoju zahvalnost. Konkretno djelo, prodaj firme i svo svoje vrijeme posvetim svima drugima. Meni se ne da pričati o zahvalnosti, meni se ne da dolaziti, jer to nije romantizirana verzija, to je stvarna istinita verzija. Pokaži mi svoju zahvalnost, nemoj mi pričati o njoj. Pokaži mi svoju ljubav, pokaži mi svoju radost. Kad uđeš u sobu, da osvjetliš sobu. Tak ti pričaš o radosti. Pokažimo. Samo kažem, pokažimo suosjećanje. Pokažimo ljubav, pokažimo radost i nećemo nikom morati pričati o njoj. Ljudi će to pokupiti od nas. Kako? Energetski. Jer kako je zarazna ljutnja, kako je zarazna zlo, tako je zarazna i ljubav, tako je zarazno i smijeh. I na svakom od nas je odgovornost mijenjati društvo u kojem živimo. A to radimo mijenjajući sebe. Velika vam hvala, Zorane. Hvala vama na pozivu i prilici da pričamo o ovome. Da, velika vam hvala. Evo, za kraj sam sebi uzeo za slobodu citirati nekoliko premisa jednog vrlo mudrog čovjeka koji je napisao: prije nego reagirate, duboko udahnite. Prije nego progovorite, poslušajte. Prije nego što kritizirate, pogledajte sebe. Prije nego napišete, razmislite. Prije nego udarite, predajte se. Prije nego umrete, živite najljepši život koji možete. Naš čovjek. Naš čovjek. Evo, bilo je veliko zadovoljstvo. Zorane, za kraj pjesma uz koju će mnoge naše slušateljice i slušatelji moći uživati, možda na neki način, na pravi način osjetiti sukus svega ovoga o čemu smo razgovarali tijekom proteklih 2 sata, a vjerujem ili osjećam negdje da je zadnja pjesma koja je vaš odabir u nekoj, rekao bih, vezi s knjigom Ego, ljubav, istina. Odabrali ste pjesmu Experience, dakle jedno iskustvo Ludovika Einaudija, talijanskog pijaniste i skladatelja poznatog po svojoj minimalističkoj, emotivnoj i atmosferičnoj glazbi. Ova pjesma je nešto što sam slučajno na basu i nisam ni znao ni kako se zove, nego me melodija toliko privukla, jer je nevjerovatno smisao života je objašnjen kroz ovu pjesmu. Znači, instrumental je prenio smisao života. U mojoj knjizi piše: smisao života je prikupljanje iskustava. I sakupljaš toliko iskustva dok ne spoznaš vještinu ljubavi. Ljubav, jer ljubav ne možeš doživjeti, ljubav ne možeš naći, ljubav jedino možeš biti, možeš postati. A ova pjesma, ovaj instrumental je to u praksi. Želim svim slušateljima puno ljubavi da budu. Hvala vam još jednom. Mi vama naravno želimo također i puno ljubavi, zdrav i ispunjen život. Bilo je tako dobro. Tako dobro. Slušali ste Tako dobro. uz Ljudevita Grgurića Grgu. Tako dobro.